vaša imena.
da nadopuna dnevnog reda. Ovo je materijal. Vi sugerirate da to bude prva točka. Jel se ostali slažu da bude prva točka? Jel se kolega koji je izdvojio svoje vrijeme kao predsjednik udruge Jomi iz nekoga razloga volja da bude prva točka? Odnosno nakon usvajanja zapisnika. Imate vi problema da bude to prva točka? Nemamo, evo da pročitam. Eto, onda ćemo to pročitati kao prva. U poslovniku staromu je pisalo da red ne može mijenjati, mi smo ga u novom poslovniku, tu smo odredbu izbacili baš upravo iz ovakvih razloga da ljude ne čekaju kraj. Očito da ta točka dnevnog reda koju ćemo kasnije komunicirati sa našim mještanima obuđuje veliki interes, pa onda iz tog razloga je sigurno dobro da bude kao takva prva u dnevnom redu. Može, nema problema. Ako se svi slažu. Jesmo mi vani? Jesmo. Zahvaljujem svima. Pozdravljam kolege vijećnike. Pozdravljam isto tako naše drage Perke i Mortarine i sve one koji nas prate putem kanala, a osjećaju isto tako ovaj prostor. Iz toga otvaram 20. sjednicu općinskog vijeća općine Murter Kornati. Mislim da je potrebno utvrditi dnevni kvorum kako bi odluke koje su sastavni dio prijedloga dnevnog reda, kasnije ćemo ih čitati, bile legalno donešene i imale svoj legitimitet. Stoga ću izvršiti prozivku kolega vijećnika. Vijećnici Jure Mudronja. Kolegica Maja Barišić. A Maja Barišić je ispričala svoj izostanak. Gospođa Dorijana Juraga. Također. Gospođa Ivana Šimat. Kolega Marko Ježina. Gospodin predsjednik Krešimir Mudronja. Evo ja sam malo prije početka sjednice dobio informaciju da je gospodin Krešimir Mudronja, predsjednik vijeća, opravdao svoj izostanak zbog hitnoće, a odnosi se na osobne probleme u obitelji koje ima. Stoga je moja malenkost tu i danas će biti u funkciji vršitelja dužnosti predsjednika općinskog vijeća, odnosno potpredsjednika, ako sam se dobro izrazio. Gospodin Daniel Ježina. Prisutan. I gospodin Marko Skrečić. Znači, konstatiram da je od ukupno 9 vijećnika nazočno 5 vijećnika te da postoji kvorum za pravovaljano odlučivanje. Otvaram sat vijećničkih pitanja. Ima li ko što zapitat? Ja pitala, žao mi je... Izvolite, kolegice Šimat. Žao mi je što nema načelnika jer mislim da je pitanje upućeno prvenstveno njemu, ali me zanima je li izvršna vlast svjesna problema koju imamo u ambulanti, odnosno da nemamo drugu smjenu, znači liječnika, tim kompletan da nam fali i da li općina išta radi po tom pitanju da se problem nekako riješi, odnosno da nekako ljude pridobijemo koji bi, da to mjesto učinimo zanimljivim za rad, na primjer, sufinanciranjem nekako. A ono što mi znamo da načelnik obavio više razgovora na tu temu, a koji su rezultati konkretno, ne znam točno. Da će se osigurati sredstvo za uređenje prostora za potencijalni ljudi. Kada koji prostor? Iznad ambulanta. Oni još imaju godinu dana ugovori. A to će se regulirati, znači postojeno. To je pitanje za načelnika. Načelnik će govoriti pisanim putem. Evo kažu kolegice iz jedinstvenog upravnog odjela da će se načelnik očitovati pisanim putem na odgovor na pitanje gospođe Šimat. Ja bih mogao samo istaknuti da je ovaj pitanje stvarno od iznimnog značaja za jedinicu lokalne samouprave, jer
masu pritužba naših građana dolazi po pitanju zdravstvene usluge i kao tako ovo stanje naprosto neodrživo. Nemamo zaboraviti da ulazimo i u turističku sezonu kad će izazovi u obavljanju zdravstvene usluge, ljudi koji ih trenutno obavljaju, su svakako biti uvelike puno veći i uopće iz razloga što ne dolazim iz te struke, ali pokušavajući logično razmišljati o pitanju koje je postavila kolegica Šimat, smatram da ćemo se naći u izrazito velikim izazovima, da ne kažem problemima. Jer tad možemo slobodno konstatirati da na populaciju od 2000 ljudi koji trenutno u zimskim uvjetima živi na području jedinice lokalne samouprave, taj broj se udvostručuje, ako ne i utrostručuje. A zdravstvena usluga definitivno ne može ostati u ovom obujmu, u onom kojem je danas. Stoga da molim izvršnu vlast da o tom pitanju povede računa, jer smatram naprosto da smo u nekima dijelovima čak i zakasnili, jer ovo je pitanje koje se proteže kroz od polovice mandata ovoga vijeća kad smo znali da ostajemo bez doktora. A nažalost, do dana današnjega nismo imali nikakvo odgovarajuće rješenje za našu lokalnu zajednicu. Ima li još pitanja? Izvolite, gospodine. Hvala na riječima. Pitanje za načelnika, nema ga, pa možda ćete vi znati, pročelnice. Mi smo kao većina u vijeću dali prijedlog amandmana koji je usvojen za Kantimirovu Majnovu ulicu, osigurali smo sredstva, također za Kornatsku, pa me zanima kakva je tu situacija. Znamo da je Kornatska ulica, ajmo, koja je velika najgora u Bolteru i da bi je hitno trebalo riješiti, a ovo čekamo već nekoliko prošlu godinu nešto bi. To je bilo u početku saziva ovoga vijeća da smo odmah dali te amandmane i ništa se ne dešava po tom pitanju, pa me zanima ima li kakvih naznaka, hoće li se što raditi u skoroj budućnosti ili neće. To ćemo vam isto odgovoriti pismenim putem. Pismenim putem? Da. A možda ćete onda znati šta je sa ovim subvencijama za starački dom. To isto bio jedan od amandmana. Oprostite, kolega, to je vaše drugo pitanje ili nastavak na ovo prvo pitanje? Radi poslovnika, mi moramo voditi računa o poslovniku. Ja bih rekla drugo, budući da su teme različite. Ajde, onda staviti po drugo, da bude sve po propisu. Znate kako kažu o meni, neka je zakonito. Ispucali ste sa sva pitanja. Ali nismo dobili odgovor. Evo odgovor. Prijedlog izmjene navedene odluke je na današnjem dnevnom redu i usvajanjem predloženih izmjena moći će se sufinancirati smještaj osoba u privatnim domovima i domovima osnovanih od strane pravnih osoba jedinica lokalne samouprave i slično, što u prvotnoj odluci nije bilo određeno. Već se sufinanciranje odnosilo samo na smještaj u privatnim ustanovama. Naknadnim uređenjem teksta je uočena pogreška koja će se danas ispraviti na istoj sjednici, na ovoj sjednici. Imamo dalje pitanja? Evo, ja imam pitanje jedno vezano. Kolega Ježina, izvolite. Naš vrtić koji stoji, gleda da se nešto počelo malo ponovo pomicati, pa eto vidio smo nekakve uređenja, okoliša ili ne znam što se događa, pa eto možda Luka ima nešto više utvrđi da načelnika ne znam. Znači, u tijeku su izvođenje radova uređenja okoliša vrtića, nešto je prevedena javna nabava i ugovoren je izvođač koji je na terenu. Radovi trebali biti gotovi unutar, ajmo reći, 2 mjeseca. Što se tiče same zgrade vrtića, u tijeku su knauferski radovi i strojarski radovi su pri kraju, znači planirane su instalacije za klimu i
struja i voda. I ono što je sljedeća faza je fasaderski radovi. Time bi, kako reći, okoliš bio priveden kraju. I također u tijeku je nabava, odnosno prilagodba projekta kuhinje. I s tim bi se biti pristupilo u opremanju vrtića. Znači, ako bude sve u redu, ove godine bi kompletno radovi trebalo biti gotovi. Ja sam u svišnju dovezao, ne znam da li je to vama, da li vi znate ili ne znate, ovi radovi, znači koje ste naveli, da li se to financira ono, redovno iz onog kredita koji je podignut za izgradnju samog vrtića, ili su za ove sad nekakve radove potrebna neka druga sredstva i što dobiti nekakva... Što se tiče financirano iz NPO-a, Nacionalnog plana za oporavak i otpornost iz EU fondova, to je u nama, to je približno 3 milijuna kuna. Sad smo prijavili isto nastavak izgradnje vrtića na fond za razvoj otoka od ministarstva razvoja, tu smo se dobili određena sredstva i ostatak naravno da se financira iz kredita. Izvolite, kolegice Šimac. Mene zanima što znači prilagodba kuhinje, odnosno koliki novci su sad izdvojeni za tu kuhinju, s obzirom da ako se ne varamo, u 9. mjesecu 2021. smo znači primili na znači izvješće o radu načelnika u kojem je 200.000 kuna bilo potrošeno već tada za kuhinju, 200 za igračke i 200.000 za namještaj. Pa sad, s obzirom da su ti novci već bili utrošeni, koliko je sad novaca bilo potrebno opet za kuhinju? Znači, kad govorimo o tome, radit će se o prilagodbi veličine elemenata kuhinje da mogu proći kroz već realizirane radove, odnosno otvore koji su tamo. U tom smislu je trebalo prilagoditi dimenzije same bjelova elemenata opreme da uopće mogu proći kroz stepenište. Ali to stakljene stijene velike, ali trebalo se... Ne, kroz stepenište koje vodi dolje u podrumu. Koliko je novac potreban za to? Mislim, bit će u okvirima ovih do sada. Dobro, hvala kolegici Šimat na pitanju i gospodinu Luki Ježini na odgovor, ali ja ću se isto tako nadovezati vezano na pitanje za vrtić. Svima je jasno da je ta tema izrazito izaziva veliki interes naših građana i da se ona kroz čitav rad ovog vijeća u mandatu 21. pa ako Bog da do 25. godine trebala na neki način puno brže izrealizirati. Svjesni smo i činjenice da se rok za dovršetak radova u više navrata produžirao, odnosno mijenjao putem aneksa. Isto tako iz materijala koji ste i vi dobili u ovoj sjednici svjesni smo da garancija za dobro izvršenje radova istječe sa 31.3.2024. godine, pa me interesira da li je ista produžena. A u nastavku toga pitanja, mislim da svih nas, čitavu našu zajednicu, interesira dinamički plan, odnosno da li mi već danas, s obzirom na sve navedeno, informacije koje imamo i rješenja koje su za stanovite probleme bile kroz čitavo ovo vrijeme protezano, da li mi u našoj zajednici možemo kazati kad će taj vrtić napokon biti gotov, u onom smislu da naša djeca uđu u isti i da tamo obavljaju svoje predškolske aktivnosti. Dinamički plan i zadnji rok za rješenje radova je do 9. mjeseca. I do tad bi trebalo sve biti gotovo. Ali evo, kao i da sada, neke stvari nisu u našoj moći. Povisili su veliko izvođaču koji se pokazao kako se pokazao. Da. Ali jedan od glavnih ciljeva načelnika, dok bude tu na vlasti, je dovršetak vrtića. Ono što možemo reći. Mislim da sam dovršetak radova na vrtiću nije cilj samog načelnika. Ja ne vjerujem da bilo koja osoba na prostoru jedinice lokalne samouprave ima problem sa dovršetkom isti.
jer svi smo svijesti uvjeta u kojemu danas boravu naša predškolska djeca i što je sve potrebno da bi ta djeca svoje aktivnosti na nekakav zadovoljavajući način ispunjavala i na taj način se obrazovala u svojim predškolskim aktivnostima. Tako da apel je čitave zajednice da taj rok ovaj put uistinu bude ispoštovan. Ako smijem primijetiti, hvala gospodine Ježine, ako smijem primijetiti, ja imam još pravo na jedno pitanje, a isto tako izaziva veliki interes naše zajednice. Svjesni smo činjenice da u posljednje vrijeme se utvrđuje prijedlog granice pomorskog dobra na prostoru jedinice lokalne samouprave. Taj prijedlog je izazva mnoštvo izazova, bilo da se rade o susjedima koji su privatni vlasnici čestica gdje se taj prijedlog utvrđuje, pa kasnije će se i verificirati ako stranke u postupku ne bude imale nekakve primjedbe. U jednom dijelu i sama općina koja je vlasnik javnog dobra u općoj upotrebi ima problema sa utvrđivanjem tog prijedloga jer taj prijedlog ulazi unutra, pa me interesira da li je jedinica lokalne samouprave, odnosno izvršna vlast, kao stranka u postupku, određene aktivnosti spram toga procesa povukla, da li imamo kakav službeni stav općine u smislu dopisa koji su poslani na odgovarajuće institucije koje su stranke u postupku i da li to je što se tiče granice utvrđivanja pomorskog dobra gdje je općina vlasnik i da li općina pomaže našim ljudima koji ima isto i takvi problem sa svojim privatnim česticama. Ali za koje područje? Ja se sad referiram na područje jedinice lokalne samouprave otoka samoga Murtera. Ali ima više prijedloga? Mislim da za sada treba otvoriti temu, ne govoriti o mikrolokacijama o samim, ali ako ćete samo konkretno na područje od Podvršja do Slanice, pa sve tamo doći građe. A mislim, postupak ide na način da izvršno tijelo imenuje jednog člana, promjenjivog člana u sastavu povjerenstva koje je osnovano pri županiji. Da li to povjerenstvo imali koliko sjednica rada ili sastanaka ili kako se to već definira? Ili su samo oni izašli na teren, utvrdili prijedlog i sad po tom pitanju nemamo, čekamo određene odgovore. Jer kako do mene dolazu informacije, morate biti svjesni činjenice, odnosno svi mi zajedno, da ta problematika izaziva dosta negativnih emocija. Mislim, utvrđivanje prijedloga, to je proces koji traje jako dugo. Evo, konkretno vezano za područje od Slanice do Podvršaka, općina tu nema nekretnina u svome vlasništvu, ali su dolazili određeni pojedinci sa zamolbom šta da se radi, s obzirom da je utvrđeno da su njihove čestice koje su privatnom vlasništvu ušle unutar obuhvata pojasa pomorskog dobra. Mi smo tu kao općina svakako kontaktirali udjele za pomorstvo, gdje smo bili u biti upućeni da ti građani koji imaju određene primjedbe da ih dostavu pisanim putem, zajedno sa obrazloženjem, zajedno sa svim prilozima koji su potrebni da bi dokazali svoje pravo vlasništva. I rečeno je da u pravilu se takve primjedbe, nakon što se prouče, da se i uvažavaju. Što se tiče ostalih prijedloga na području Murtera, to je prijedlog star još iz 2004. godine, ako se dobro sjećam, znači jako star prijedlog, u vezi njega smo isto kontaktirali nadležni odjel županije i rečeno nam je da je taj, konkretno taj prijedlog jako loše napravljen, da je zastario, da ono ne odgovara stanju na terenu i da možemo biti sigurni da neće nikada biti usvojen, odnosno da će se na tom dijelu raditi novi prijedlog. Da li, s obzirom na činjenicu koju ste vi iznijeli u svom odgovoru, mi možemo konstatirati da bi bilo svrsishodno
i u jednu određenu ruku i pametno da općina putem dopisa se obrati suprotnoj strani u postupku upravo sa ovakvim prijedlogom koji ste vi naveli. A ostale, nazovimo to tako, naše mještane koji imaju prijedlog i ovim putem, pozivamo da putem primjedbe dostave svoje primjedbe koje će iste općina proslijediti. Apsolutno se slažem. Ako je neko vlasnik neke nekretnine, on ima i pravo i obavezu zaštititi svoje vlasništvo i to na način da uputi primjedbu na takav prijedlog koji još nije verificiran, a naravno da će sve te prijedloge općina podržati. Apsolutno. Mislim da to uopće nije upitno, ali evo neka se naglasi. I neovisno o tome tko će danas sutra biti načelnik, mislim da će svatko podržati prijedlog mještanina koji želi da se izuzme njegova nekretnina iz pojasa pomorskog dobra. I nikad to nije bilo sporno ni upitno. Eto, hvala gospođi na odgovoru, a isto tako ljudi koji nas gledaju i slušaju. Apsolutno im treba pozvati. Trebaju informaciju i ovim putem ih pozivamo da svoje prijedloge dostave općini na daljnje obradu. Ima li još ko pitanja? Ima li, ne simo još. Sukladno poslovniku, kolega. Ako nema pitanja ili ljudi koji bi postavili pitanje sukladno poslovniku više ne mogu, prelazimo na utvrđivanje dnevnog reda. Dnevni red ste dobili u materijalima, ja ću ga sada pročitati. Prva točka dnevnog reda je usvajanje zapisnika sa 18. i 19. sjednice općinskog vijeća općine Murter Kornati. Druga točka je izvještaj o izvršenju proračuna općine Murter Kornati za razdoblje od 1. siječnja do 31. prosinca 2023. godine. Treća točka dnevnog reda je prijedlog odluke o raspodjeli rezultata poslovanja za 2023. godinu. Četvrta točka je prijedlog zaključka o prihvaćanju izvješća o izvršenju programa građenja komunalne infrastrukture općine Murter Kornati za 2023. godinu. Peta točka dnevnog reda je prijedlog zaključka o prihvaćanju izvješća o izvršenju programa održavanja komunalne infrastrukture općine Murter Kornati za 2023. godinu. Dosta točka. Šesta točka dnevnog reda je prijedlog izmjena i dopuna proračuna općine Murter Kornati 2024. godinu i to prvih izmjena i dopuna. Sedma točka je prijedlog prvih izmjena i dopuna programa građenja komunalne infrastrukture općine Murter Kornati za 2024. godinu. Osma točka je prijedlog prvih izmjena i dopuna programa održavanja komunalne infrastrukture općine Murter Kornati za 2024. godinu. Deveta točka je prijedlog prvih izmjena i dopuna programa javnih potreba u kulturi općine Murter Kornati za 2024. godinu. Deseta točka dnevnog reda je prijedlog prvih izmjena i dopuna programa javnih potreba u sportu općine Murter Kornati za 2024. godinu. Jedanaesta točka je prijedlog prvih izmjena i dopuna programa javnih potreba u predškolskom odgoju i obrazovanju općine Murter Kornati za 2024. godinu. 12. točka je prijedlog prvih izmjena i dopuna programa javnih potreba u socijalnoj skrbi općine Murter Kornati za 2024. godinu. 13. točka je prijedlog zaključka o primanju na znanje izvješća o radu načelnika općine Murter Kornati za razdoblje od 1. srpnja do 31. prosinca 2023. godine. 14. točka dnevnog reda je prijedlog odluke o izmjeni odluke o uvjetima, visini i načinu ostvarivanja prava na novčanu pomoć za sufinanciranje smještaja starijih i nemoćnih osoba u ustanovima za starije i nemoćne. 15. točka je prijedlog izmjena i dopuna pravilnika o stipendiranju učenika i studenata naših općine Murter Kornati. 16. točka je prijedlog odluke o izmjeni i dopuni odluke o koeficijentima za obračun plaće službenika i namještenika u jedinstvenom upravnom odjelu općine Murter Kornati. 17. točka je prijedlog odluke o izmjeni i dopuni odluke o plaći i drugim pravima načelnika općine Murter Kornati. 18. točka je prijedlog odluke o grafičkom prikazu ulice Vlake. 19. točka je prijedlog zaključka u postupku ozakonjenja nerazvrstane ceste ulice Vlake.
20. točka je prijedlog drugih izmjena i dopuna plana upravljanja pomorskim dobrom na području općine Murter Kornati za razdoblje 2024-2028. 21. točka je prijedlog odluke o izgledu službene odore i izgledu i sadržaju službene iskaznice pomorskih redara općine Murter Kornati. 22. točka je prijedlog odluke o načinu pružanja javne usluge sakupljanja komunalnog otpada na području općine Murter Kornati. 23. točka je prijedlog zaključka o primanju na znanje izvješća o radu trgovačkog društva Murtela d.o.o. za komunalne djelatnosti kao i davatelja usluge za izvještajnu 2023. godinu. Postojala je još i nadopuna, ako se ne varam, dnevnog reda od udruge Kornatare. Vidim tu gospodina predsjednika, gospodina Ivana Skračića, koju ovom putom i pozdravljam, pa ću pročitati dopunu dnevnog reda koja se odnosi na tu točku. A točka je... Samo sekundu. Dopuna dnevnog reda je došla od strane načelnika općine Murter Kornati i prijedlog odluke o uređenju sa nazivom prijedlog odluke o uređenju vlasničko-pravnih odnosa za novu izmjeru zemljišne knjige za KO Kornati. Dobro, kolegice, to ćemo nakon točke koju smo spomenuli. Ajmo sad, prijedlog Kornatare je ta točka koja je došla prije nego što je došla ova načelnika. Se slažete sa mnom? Ne, nije. Nije? Onda mi pomozite da shvatim. Znači, najprije išla dopuna dnevnog reda od strane načelnika sa prijedlogom koji ste zaprimili utorak 2. travnja. A međutim, predstavnice udruge su jučer uputili... Vidim tu 3. ožujka, a tu vidim 2. travnja. Pa 3. ožujka, pardon. Pardon, jučer, da, danas je 4. ispričavam se. Ali ožujak je jedan mjesec prije travnja. Ili omaška... Evo travnja. Aha, dobro. Zaprimljeno napisano 3. Da, zaprimljeno, ja zaprimljeno jučer i tu je dopis, znači, udruge sa njihovim prijedlogom odluke o uređenju vlasničko-pravnih odnosa za novu izmjeru zemljišne knjige za KO Kornati. Međutim, o sadržaju jedne i druge možemo raspravljati nakon što eventualnu dopunu usvojimo kao prijedlog dnevnog reda sadašnje sjednice općinskog vijeća. Dobro. Onda ćemo i pročitati ove 2 dopune po redu za primanja kako su došle. Jer je naslov isti. Znači, 24. točka dnevnog reda bi bio prijedlog odluke o uređenju vlasnike Kornatari za zaštitu vlasničkih prava i očuvanja izvornih kornatskih vrijednosti. Ta točka, pomozite mi, je sastavljena na način, odnosno njezino ime, za imitet, je uređenju vlasničkih pravnih odnosa za novu izmjeru zemljišne knjige KO Kornati. Ma, iste, mislim da su to 2 identične točke sa pretpostavljam 2 različita pogleda. To sam i rekla da je naslov isti. Naslov isti, ali je sadržaj drugačiji. Tako je, moj prijedlog je da uvrstimo prijedlog navedene odluke u dnevni red, a onda prilikom glasovanja i raspravljanja o sadržaju odlučimo koji ćemo. Tako je. Objasnit ćemo sadržaj jedne i druge, nakon toga ćete bitno naglasiti da je naslov dostavljenih odluka jednak. 2 su odluke sa jednakim naslovom, ali različitim sadržajem. Objasnit ćemo sadržaj jedne odluke i druge odluke, onda ćete glasati o jednoj i o drugoj. Znači, treba skaliti jednu točku ili dvije odvojene točke? Dvije odvojene točke. Ne. Ja mislim da, s obzirom na... Jedna točka, ali ćete glasovati o jednoj i o drugoj. Oprostite, predsjednice, dopustite mi da vodim sjednicu sukladno poslovniku. S obzirom da je imena točke dnevnog reda identična, samo su različiti predlagatelji. Ako je to u skladu sa poslovnikom i radom općinskog vijeća, ja predlažem da
u dnevni red uvrstimo jednu točku. Pod jednu točku da se dogovorimo ko će biti predlagatelj te točke, a u obrazloženju sastavni dio te točke može biti jedan i drugi sadržaj. S tim da kolege vijećnike kasnije molim da odluče o prihvatljivosti tih istih sadržaja u smislu donošenja odluke. Da li se slažete s tim? Bude jedna točka sa dva prijedloga. Da, pa ćemo kroz odluku urediti odluku. Kroz prijedloge urediti odluku. A ne da radimo cirkus u smislu na jednu temu tri različite točke. Ako je to u redu... Pa to sam ne rekla, budući da udruga nije ovlašteni predlagatelj. Udruga nije ovlašteni predlagatelj. Predlagatelj može biti vijećnici, radna tijela ili izvršno tijelo, odnosno načelnik. U ovom slučaju imamo dopunu dnevnog reda od strane načelnika. Dobro, jasno razumio, volio bi da je načelnik tu, pa da ko predlagatelj on svoju odluku obrazlaže, ali neko će drugi. Stoga, nadopunjen dnevni red sa 24. točkom, a ona se odnosi na prijedlog odluke o uređenju vlasničkih prava odnosa za novu izmjeru zemljišne knjige kao Kornati. Tako. Ima li ko problema sa ovakvim dnevnim redom, odnosno prijedlogom? Ivana, izvolite. Kad budemo čitali dnevni red, ima li ko prijedlog sa problema sa prijedlogom? Dnevnog reda ili? Dnevnog reda. Pa, na ovakav pročitani dnevni red. Čitavanje sa planom. Plan. Pita načelnik, vijećnik. Ako nema niko, imam ja. I to za točku 20. Za točku 2, prijedlog drugih izmjena i dopuna plana upravljanja pomorskim dobrom na području općine Murter Kornati. Točka 20, da, to je prijedlog i ako se kolege vijećnice slažu, molim da se ta točka izuzme iz ovog dnevnog reda iz razloga nelogičnosti koje su nam u materijalima dostavljene. A da ne bi bilo greške i da ne bi po četvrti put radili izmjene, molim za određeno vrijeme i da se u ovoj točki naknadno raspravlja, pa možda čak i na izvanrednoj nekakvoj sjednici. Isto tako imam primjedbu na točku 22, a to je prijedlog odluke o načinu pružanja javne usluge sakupljanja komunalnog otpada. S obzirom da u materijalima koji smo dobili masu naših članova lokalne zajednice iskazalo određene nerazumljivosti, odnosno postavljali su određena pitanja na ovakav prijedlog, pa stoga smatram da bi prijedlog trebao ići u doradu. Iz tog razloga predlažem da ga maknemo s ovog dnevnog reda. I ko je za ovakav dnevni red? Znači četiri za, protiv. Ima li suzdržanih? Protiv? Nema. Konstatiram sljedeću situaciju, da su četiri vijećnika glasala za jedan za dnevni red, za ovako predloženi dnevni red, dok je jedan ostao suzdržan. Što znači da se dnevni red usvaja. Ima li potrebe da ovakav dnevni red ponovo čitamo? Onda otvaram prvu točku dnevnog reda, to je usvajanje zapisnika sa 18. i 19. sjednice općinskog vijeća općine Murter Kornati. Ali čekaj, ćemo sad staviti ovu točku kao prvu radi... Prvu nakon zapisnika. Dobre. Materijale ste dobili svi, jeste li ih čitali, imali ko primjedbe na zapisnike 18. i 19. sjednice? S tim da je 18. bila nešto duža, 19. bila kratka sa jednom točkom dnevnog reda, a to upravo bila druge izmjene i dopune plana upravljanja pomorskom dobrom na prostoru jedinice lokalne samouprave općine Murter Kornati. Nije to bilo tako davno, svi se sjećamo. Imali primjedbi. Da se zaključiti da nema, stoga dajem na
na glasovanje usvajanje zapisnika sa 18. i 19. sjednice općinskog vijeća općine Murter Kornatin. Ko je za? Suzdržan nema, protiv nema. Usvaja se zapisnik sa 18. i 19. sjednice. Sukladno odluci općinskog vijeća, odnosno njihovim članovima. S obzirom da imamo izmijenjeni dnevni red, prva točka dnevnog reda je sada prijedlog odluke o uređenju vlasničkih pravnih odnosa za novu izmjeru zemljišne knjige katastarske općine Kornatin. Taj dio bi molio, s obzirom da predlagatelja od strane ove odluke općinskog načelnika nema, izvjestitelj je Mirjana Jakovljević, pomoćnica pročelnice, i daje mi joj riječ. Evo, pomoći ćemo jedna i druga. Ništa, znači ovom odlukom se omogućava podnošenje zahtjeva zainteresiranih osoba da općina izda tabularnu izjavu kojem ovlašćuje traženje druge osobe da može tražiti brisanje imena općine na nekretninama za koje se smatra da nisu njezino vlasništvo. I išlo se na ovu mogućnost budući da su stigli određeni prigovori i primjedbe, a također bilo je i situacija gdje su, onako kako smo mi čuli od strane suda, određene osobe inzistirale da se upiše općina. Održan je sastanak s vijećnicima na tu temu i zaključak tog sastanka je bilo da se ide na ovu opciju da se ne briše općina sa svih nekretnina, već da se briše s onih nekretnina za koje postoji interes temeljem zahtjeva koje će podnijeti svaka zainteresirana osoba. Općina se tu neće protiviti, isto tako neće ulaziti u pitanje vlasništva ukoliko je ono sporno. Dakle, općina samo daje izjavu u kojem se ovlašćuje da se njezino ime briše sa nekretnina koje su sporne. Eto, to je to. Zahvaljujem gospođi Jakovljević. S obzirom da je o sadržaju te iste odluke došao različiti sadržaj po prijedlogu udruge za zaštitu vlasničkih prava i očuvanje izvornih kornatskih vrijednosti, a s obzirom da je s nas i gospodin predsjednik Skračić te odluke, ja bih zamolio gospodina Skračića da se obrati ovom tijelu, predstavničkom tijelu, i da iznese sadržaj u prijedlogu ove odluke koja se razlikuje o metodologiji postupaka u odnosu na prijedlog odluke načelnika, pa da ne isto obrazloži. Izvolite, gospodin Skračić. Pa može on se malo približiti radi kamere, ako on želi da bude na kameri. Gospođe iz upravnog odjela općine Murter Kornatin. Kao što ste svi upoznati, udruga Kornatar je 23. podnijela zahtjev za odluku općinskog vijeća o izbrisu općine Murter Kornatin sa svih zapisnika, zbog toga što se radi o očitoj nezakonitosti, i sazivanje izvanredne sjednice po tom pitanju. S obzirom da je to zaprimljeno u općini 23. ili 24. prije dva tjedna i naši su zahtjevi u potpunosti izignorirani, nije sazvana izvanredna sjednica, do jučer nije bila ni nadopuna te iste, pa bi ja evo samo... Bila je nadopuna iste, ispričavam se, bila je nadopuna iste. Koji datum? Ponedjeljak, ako se dobro sjećam. Na utorak, budući da je ponedjeljak bio neradni dan, nadopuna je ista, je proslijeđena vijećnicima. I... To nije istina. Mi dobili smo materijale, nije bilo uopće točke, ove naše točke koje u pozivu za sjednicu nije bila, međutim to je išlo putem nadopune. Evo, 2. travnja. Nadopuna je išla.
Sastanak s vijećnicima je održan na temu datum održavanja vijeća u četvrtak, prošli četvrtak, u petak su dijeljani materijali, a kako prijedlog odluke nije bio gotov, na sastanku je dogovoreno da će ta ista točka ići putem dopune dnevnog reda. Okay. I dopuna je na način malo, napisana mogu, i prosljeđena prekjučer. Pročelnice, ja bih vas zamolio da mi napadate u riječi. Vi ste visoko obrazovani i educirani i u komunikaciji u prethodnim razdoblju bili isto tako dosta profesionalni. Ja bih volio da se taj i nastavi, taj trend. Mislim da je sadržaj same odluke dosta bitan i izaziva određene emocije. I pozivam sve da ne upadamo jednima drugima u riječ, svi imamo odluku i papir i možemo pisati nešto na što ćemo se eventualno kasnije u odgovoru referirati stranci u komunikaciji. Stoga neka gospodin Skračić u cijelosti iznese svoj prijedlog kako bi ga lakše shvatili članovi ovoga vijeća, a i predstavnici koji nas gledaju, bilo medija, bilo naših članova društva. Svolite, gospodin Skračić. S obzirom da je naš zahtjev u potpunosti ignoriran, evo ja ću ga pročitati, pa kaže podnositelj zahtjeva Vlada Republike za zaštitu vlasničkih prava i očuvanje izvornih hrvatskih vrijednosti puti na dva volonteru. Zastupan je po punomoćniku Ivanu Rudiću, odvjetniku u Zadru. Zahtjev za donošenje odluke općinskog vijeća o ispisu općine Mutar Kornati sa svih zapisnika prilikom preoblikovanja zajednične knjige za KO Kornati. Kao što ste upoznati, općina Mutar Kornati prilikom preoblikovanja zajednične knjige za KO Kornati i općinski sud u Šibeniku, stalna služba u Tisnom, posebna zemljoknjižni odjel u Tisnom, nezakonito je upisana na privatne posjede fizičkih lica, čime je povrijeđeno ustavno pravo svakog vlasnika propisano člankom 48 Ustava Republike Hrvatske, koji se jamči svakom građaninu pravo na vlasništvo, a koje je konkretnim radnjama općine Mutar Kornati povrijeđeno. Nadalje, na samoj osmoj sjednici općinskog vijeća održanoj dana 25. svibnja 2022. godine, načelnik općine Mutar Kornati izjavio da će on kao izvršna vlast općine ispisati sa svih upisa na nekretninama fizičkih lica, da odluku o istom mora donijeti općinsko vijeće. U odnosu na gore navedenu osmu sjednicu općinskog vijeća, navedeni zapisnik Kornatari su zaprimili tek krajem 2023. godine, nakon što su usmenim i pismenim putevima tražili izradu vjerodostojnog zapisnika i nakon toga su uslijedili iskrivljeni i nepotpuni zapisnici, na što su predlagatelji uputili ponovno zahtjeve za izradu vjerodostojnog zapisnika, koji do današnjeg dana nije dostavljen predlagateljima sa traženjem i vjerodostojnim sadržajem. Slijedom navedenog, predlagatelji još jednom kao udruga, čiji je cilj zaštita vlasničkih prava i očuvanje izvornih kornatskih vrijednosti, iziskuju od općinskog vijeća da u što kraćem roku, do 29. ožujka 2024. godine sastave i donese odluku kojom će općina Mutar Kornati, odnosno načelnik kao izvršna vlast, svojim potpisom i ovjerom istog potpisa potvrditi da je suglasan da se općina Mutar Kornati ispiše sa svih donesenih zapisnika temeljem kojih se od početka obnove zemljišne knjige za KO Kornati općina Mutar Kornati upisala na nekretninama fizičkih lica, te da se radi istog predmeta raspravljanja i donošenja odluke sa zove izvanredna sjednica općinskog vijeća. Nastavno na gore navedeno, ukoliko općinsko vijeće ne donese navedenu odluku i načelnik kao izvršna vlast istu ne provede do 29. ožujka 2024. udruga će kao pravno tijelo koja na to ima sva prava biti primorana poslužiti raspoloživim i zakonitim pravnim sredstvima i to na način da se objavi u medijima i sudskim putem zastarajući zaštitu, kao i poslužiti se pravim sredstvom podnošenja kaznene prijave protiv odgovorne osobe ukoliko isti ne provede odluku vijeća. Još jednom se ističe da je nezakonitim postupanjem općine Mutar Kornati povrijeđeno ustavno pravo na vlasništvo propisano člankom 48 Ustava Republike Hrvatske. Nadalje, navedenim radnjama općine Mutar Kornati došlo je do kaznenog djela članka 291 Kaznenog zakona zloupotrebe položaja i ovlasti, budući da je ista svoj potpis stavljala na privatna vlasništva. Budući je prilikom preoblikovanja zemljišne knjige rasprava održana bez prisutnosti javnosti, te je na taj način prekoračena ovlast.
Pa istači je da općinsko vijeće općine Mlekar Kornati nije donijelo odluku o nerazvrstanim cestama na području KO Kornati, te također općinsko vijeće općine Mlekar Kornati nije donijelo odluku o proglašenju komunalne infrastrukture na području KO Kornati. U istome se očitovao načelnik kao izvršno tijelo dopisom od dana 9. prosinca 2022. godine, brojem klasa 024-06/22-01-07, uprugljeni broj 2182-18-04-01-22-2. Također, ovim radnjama općine Mlekar Kornati povrijeđeno je načelo slobodnog sudjelovanja u javnom životu propisano članom 10 zakona o udrugama. Slijedom navedenog, molim se naslov u što kraćem roku sazvati sjednicu općinskog vijeća, da tražena odluka općinskog vijeća bude donijeta i provedena do 29. ožujka. Nakon toga, molio bi samo malo vode. Možda u Gorgoci, ja. Znači, nakon ovog naših zahtjeva, općina Mlekar Kornati, odnosno njezin predlagatelj, predlaže odluku i u potpunosti ignorira nezakonitost, potpunu nezakonitost upisa na ove čestice u obnovi zemljišne knjige. I donosi sljedeću, i predlaže sljedeću odluku o uređenju vlasničko-pravnih odnosa za novu izmjeru zemljišne knjige za KO Kornati. Ovom odlukom određuje se mogućnost podnošenja zahtjeva za izdavanje tabularne izjave kojom bi općina Mlekar Kornati dala suglasnost da se bez njezinog daljnjeg pitanja i sudjelovanja njezin upis prava vlasništva može izbrisati s druge nekretnine koja u naravi ne predstavlja vlasništvo općine Mlekar Kornati, a na koje je zabilježeno i upisano pravo vlasništva općine Mlekar Kornati tijekom postupka obnove zemljišne knjige za KO Kornati nova izmjera, odnosno KO Sali stara izmjera, to je prva glava. Druga glava, zahtjev iz točke 1 ove odluke može podnijeti svaka zainteresirana osoba, neovisno o tome radi li se o knjižnom ili izvanknjižnom vlasniku, dok tabularna izjava kojom općina daje mogućnost izbrisa vlasništva sa svojega imena ne dokazuje vlasništvo podnositelja zahtjeva niti bilo koje treće osobe, već se pitanje vlasništva ukoliko je sporno ima utvrditi u postupku utvrđenja prava vlasništva pred nadležnim sudom. Treća glava. Zahtjev se podnosi na pisarnicu općine Mlekar Kornati, mora sadržavati osobne podatke podnositelja zahtjeva i katastarsku oznaku nekretnine s kojom se traži ispis prava vlasništva s imena općine Mlekar Kornati, te nije uvjetovan rokom u kojem se mora podnijeti. Četvrta glava, ova odluka objavit će se u službenom glasniku općine Mlekar Kornati i stupa na snagu 8. dana od objave iste. Sad idemo dalje. Nakon što smo primili ovakav prijedlog odluke, gdje se u potpunosti ignorira nezakonitost cijele provedbe upisa općine Mlekar Kornati, bili smo primorani jučer podnijeti novi zahtjev koji glasi zahtjev za sudjelovanje udruge Kornatari u raspravi u vezi traženog ispisa općine Mlekar Kornati sa svih katastarskih čestica u novoj katastarskoj izmjeri KO Kornati prilikom preoblikovanja zemljišne knjige KO Kornati iz razloga što su provedeni na potpuno nezakonit način na sljedećoj 20. sjednici općinskog vijeća općine Mlekar Kornati. Kao što ste svi već dobro upoznati, udruga Kornatar je zatražila pismenim putem preko svog odvjetnika od općinskog vijeća još 23. prije dva tjedna sazivanje izvanredne sjednice radi već provedenih potpunih nezakonitih upisa općine Mlekar Kornati na privatno vlasništvo u Kornatima kroz novu katastarsku izmjeru KO Kornati preoblikovanje zemljišne knjige. Kao što ste također upoznati, od općinskog vijeća smo tražili da donese odluku u kojoj će se općini Mlekar Kornati, tj. Njezinom predstavniku načelniku, naložiti da se općina ispiše sa svih katastarskih čestica u zapisnicima putem koji se nezakonito i upisala na privatno vlasništvo jer su istom pozivali na nepostojeće posjedovne listove, te umjesto njih prilagali popisne listove sa identičnim brojevima nepostojećih posjedovnih listova. Znači, ovo se ignoriralo, na koje su se u zapisnicima pozivali.
Popisni listovi su također sastavljeni nezakonitim potpisivanjem načelnika i njegovih opunomoćenika iz razloga što su iste potpisivali znajući da nije donesena odluka općinskog vijeća o proglašenju komunalne infrastrukture i nerazvrstanih cesta. Kao što ste upoznati, takvi upisi su već provedeni, a općina Murter Kornati i svi ostali sudionici nove katastarske izmjere kao Kornati su nas godinama uvjeravali da je to samo prijedlog upisa. Pročelice, imamo i vaš dopis koji svjedoči u prilog ovome. Upravo iz gore navedenih razloga ne prihvaćamo prijedlog odluke koje je za općinsko vijeće sastavila ista ta općina Murter Kornati koja nas je godinama uvjeravala u nešto što nije istina. Prijedlog odluke također ne prihvaćamo iz razloga što se upravo tim prijedlogom nakon svega i dalje ignorira potpuna nezakonitost upisa općine Murter Kornati na privatno vlasništvo u Kornatima na koje od samog početka, odnosno od prvih saznanja, ukazujemo. A vi ste isto tako dobro upoznati da je na 7. sjednici općinskog vijeća 2022. godine, prije dvije godine, općinski vijećnici koji su s načelnikove strane pokušavali uvjeriti vijećnike koji nisu na načelnikove strani, kad se radilo po prvi put o nepostojećem putu u Kraljevci, da se radi o izoliranom slučaju i da se radi o nekoj besmislici. Sad idemo dalje. Prema prijedlogu odluke, općina će zainteresiranim osobama dopustiti da njezin upis prava vlasništva može pristati s druge nekretnine, koja u naravi ne predstavlja vlasništvo općine Murter Kornati, a na kojoj je zabilježeno ili upisano pravo vlasništvo općine Murter Kornati. U prijedlogu odluke, općina Murter Kornati sama priznaje, znači sama priznaje da nije vlasnik nekretnina za koje je dala suglasnost da bude upisana kao vlasnik. Članovi udruge si opravdano postavljaju pitanje, ako općina sama svojim prijedlogom odluke priznaje da nije vlasnik, zašto onda odmah ne povuče svoju suglasnost za upis vlasništva? Zašto trebamo moliti općinu da briše nezakoniti upis vlasništva? Kako da vjerujemo općini da će nam dati tabularnu izjavu ako je ta ista općina nezakonito upisala svoja vlasništva? Ovakvim prijedlogom općina Murter Kornati nastavlja s nezakonitim oduzimanjem našeg privatnog vlasništva i manipulaciju činjenicama. Zahtijevamo da općinsko vijeće postupi u skladu sa zahtjevom udruge od 23. i dopisu punomoćnika udruge odvjetniku Ivanu Lukiću od dana 23. i ispiše nezakonite upise svog vlasništva u postupku osnivanja zemljišne knjige za KO Kornati, a kako bi se izbjegli skupi i dugotrajni sudski postupci do kojih će zasigurno doći ako trenutno predložena odluka bude izglasana. Slijedom navedenog, predlagatelji još jednom kao udruga, čiji je cilj zaštita vlasničkih prava i očuvanje izvornih kornatskih vrijednosti, iziskuju od općinskog vijeća da u roku od 8 dana donesu odluku kojom će općina Murter Kornati, odnosno načelnik kao izvršna vlast, svojim potpisom i ovjerom istog potpisa potvrditi da je suglasan da se općina Murter Kornati ispiše sa svih donesenih zapisnika temeljem kojih se od početka obnove zemljišne knjige za KO Kornati općina Murter Kornati upisala na nekretnine fizičkih lica. Ovakav zahtjev udruge je u skladu s pozivom općine Murter Kornati za dostavu zaključka udruge iz dopisa od 13.4. klasa 932-02/22-01/01 urudžbeni broj 2182/18-04/01/22-5. S obzirom da je općinsko vijeće ignoriralo naš zahtjev za sazivanje izvanredne sjednice od 23. te isto nije sazvalo, kuda tražimo da nam se dopusti sudjelovanje, kao što smo vam dopustili. Nastavno na gore navedeno. Ukoliko općinsko vijeće ne prihvati i ne donese predloženu odluke udruge i načelnik kao izvršna vlast isto ne provede, udruga će kao pravno tijelo koja na to ima sva prava biti primorana poslužiti svim raspoloživim zakonitim pravnim sredstvima i to na način da se sve objavi u medijima i sudskim putem da traži zaštitu, kao i poslužiti se pravnim sredstvom podnošenja kaznene prijave protiv odgovorne osobe ukoliko isti ne provede odluku vijeća. Udruga Kornatari predlaže da općinsko vijeće na temelju članka 29 statuta općine Murter Kornati, službeni glasnik općine Murter Kornati broj 2/21, općinsko vijeće općine Murter Kornati na sjednici od 4. travnja 2024. godine donese sljedeću odluku. Odluka o uređenju vlasničko-pravnih odnosa za novu izmjeru
zemljišne knjige za KAO Kornati. Općina Murter Kornati će u roku od 8 dana od stupanja na snagu ove odluke poduzeti sve radnje pred općinskim sudom u Šibeniku i drugim nadležnim tijelima nužne radi brisanja upisa prava vlasništva općine Murter Kornati u postupku nove katastarske izmjere KAO Kornati te u postupku preoblikovanja i osnivanja zemljišne knjige za KAO Kornati za kojeg nije bilo činjeničnog ni pravnog temelja. I to sa sljedećih zapisnika koji datiraju od dana 24. svibnja 2018. do 12. listopada 2021. godine. Kako ne bi bilo prostora daljoj manipulaciji u navedenoj odluci, mi smo to itekako specificirali. Znači, specificirali smo za sve zapisnike od dana 24. svibnja 2018. do 12. listopada 2021. godine i to pod brojem Z 1002, odnosno 1002, kroz 2015, 3950 i onda sad samo čitamo zadnje brojeve. 3951, 3952, 3953, 3954, 3955, 3956, 3957, 3958, 3959, 3960, 3961, 4084, 4086, 4087, 4088, 4090, 4091, 4092, 4093, 4094, 4095, 4492, 4493, 4494, 4495, 4496, 4497, 4498, 4499, 4500, 4501, 4502, 4503, 5419, 5440, 5441, 5442, 5443, 5444, 5439, 5608, 6034, 6289, 6290, 6291, 6292, 6293, 6294, 6295, 6296, 6297, 6298, 6299, 6300, 6301, 6302, 6303, 6304, 6305, 6306, 6307, 6308, 6309, 6310, 6311, 6312, 6313, 6314, 6315, 6316, 6317, 6318, 6387, 6682. Ako vas smije samo zamoliti za jednu ovu kratku stanku, hvala vam na ovakvom iscrpnom izvještaju, ali smatram da nema potrebe ovo sve čitati jer ovo su sastavni dio materijala koji ste predložili u odluku i kao takvi su javni. Ja vas molim da u budućem izlaganju se koncentrirate na bitan sadržaj te odluke radi razumljivosti ljudi koji nas prate i gledaju, a i radi razumljivosti ostalih vijećnika koji moraju donijeti nakon toga određenu odluku. Evo, bit ću kratak i jasno. Hvala vam. Evo, ovako, znači temelj upisa svih ovih zapisnika koje sam sad naveo ove brojeve, pravni temelj upisa ne postoji, jer je jedini temelj upisa odluka o proglašenju komunalne infrastrukture i nerazvrstanih cesta, a ovdje imamo očitovanje načelnika od 9. prosinca 2022. godine, gdje kaže općinsko vijeće općine Murter Kornati nije donijelo odluku o nerazvrstanim cestama na području KAO Kornati, općinsko vijeće općine Murter Kornati nije donijelo odluku o proglašenju komunalne infrastrukture na području KAO Kornati. Tim više, za dodati je da svi ovi zapisnici, molio bih vas samo pozornost jer je jako bitno, svi ovi zapisnici, osim što nema osnove, osim što nema osnovnog temelja za upis, svi su sastavljeni na nezakonit način da se u istima, sve ove brve koje sam naveo, općina se nije u niti jednom zapisniku pozvala na
postojeći posjedovni list koji je također temelj upisa. Svi brojevi su izmišljeni, a neki brojevi koji nisu izmišljeni odgovaraju upravo fizičkim osobama. Znači, u svim zapisnicima niti jedan upis nije pravno temelja nema. Znači, pozvali ste se na posjedovne listove u svima koji ne postoji. Prema tome, pravnog temelja nema. A vi ste isto tako, 2022. samo malo, a ima još jedna stvar. Gospodin koji je tu prisutan, vijećnik Jure Mudrenja, je izjavio na odboru za prostorno planiranje da su neki općinu, da su neki zemlje općini poklonili. Pa evo, ja imam ovdje sve zapisnike ovih navedenih čestica, u nijednom nema darovnice i svi su, kao što sam ranije naveo, svi su temeljeni na nepostojećim posjedovnim listovima. Gospodina Radnja nam je... Ja sam vama 2022. godine 13. travnja uputila odgovor vezano za dogovor za skupštine udruge Kurnatari, u kome sam objasnila, predsjedniče, ja se ispričavam što nisam tražila riječ. To je pomak, to je pomak. U kome sam nakon sastanka sa voditeljem odjela zemljišno-knjižnog odjela u Tisnom složila odgovor na vama postavljena pitanja. Ja ovim putem ne ulazim u način rada ni zemljišno-knjižnog suda ni katastra, već ovo dan svima priliku da razmotrite nastalu situaciju i donesete odgovarajuću odluku u skladu s time. To da općina nije donijela dvije navedene odluke o nerazvrstanim cestama i preglašenju komunalne infrastrukture na području Kornata, to je istina. Eto. Samo malo, gospodine Skračiću, da ova rasprava ne bi išla u sasvim pogrešnom pravcu, a izrazita je važna donošenje ove odluke i vidimo da ova odluka praktički stvara puno emocija kako u našem društvu, a i kod samih predlagatelja, sugestija i svega ostalog. Tu je od strane gospodina Skračića, a potrebno je pojasniti našim gledateljima, izrekao čitav niz nelogičnosti. A želim jasno naglasiti da se shvati, predstavničko tijelo jedinice lokalne samouprave ne brine o zakonitosti upisa. One donose određene odluke. Boli me naprosto činjenica kad bilo ko od sudionika jedinice lokalne samouprave izražava mišljenje na način da ne vjerujemo institucijama. To je problem ne samo kod jedinice lokalne samouprave, nego opći problem na državi. A problemi kao u ovoj upravo bi se trebali rješavati na institucijama. I zato molim sve vas, članove ovoga vijeća, i pozivam vas da u komunikaciji tu vjernost potvrdite kod svojih članova, da upravo ne bi dolazili u ovakve situacije. Što se tiče, mi tu razgovaramo sadržaj odluke. A mislim, kako je meni poznato, a nisam pravnik i nisam kolegica ove struke, mislim da je jedan i drugi prijedlog ove odluke da je prepoznao problem pogrešnog upisa na prostoru katastarske općine Sali, odnosno u Kornatima. I da svi zajedno želimo taj problem riješiti. Samo tu dolazi do bitnog razilaženja u načinu, odnosno o metodologiji same provedbe upisa, odnosno skidanja upisa sa pojedinih čestica. Ja vas apeliram da u daljnjoj raspravi smanjite tenzije, a naglašavam svakako da ne bi bilo dobro ponovno da rasprava ide u osobnom smjeru. Jer tu se radi o jednom području na kojoj su se dogodile nekakve anomalije i te anomalije svi zajedno moramo naći rješenje kako ih ispraviti. Izvolite, gospodine Skreću. Evo ovako, znači ja bih se samo referirao na ono što je malo prije pročelnica izjavila.
Pa evo ovako, ja bih iz sebe njezin dopis od 13. travnja 2022. godine, gdje je ona napisala da što se tiče puteva, su tri opcije mogućeg vlasništva. Putevi mogu biti kao i prije predloga upisa općine vlasništva, vlasnika čestica kuda prolazi put, opcija bez promjena, prije izmjene. Putevi mogu biti vlasništvo općine kako je predloženo, no isto nije predložila općina, nego isto predloženo prvenstveno strane DGU u postupku kad je prikupljao podatke te obilaskom terena 2004. kako bi bili javni i dostupni svima itd. Pa kaže isto tako i za Gusterne, da je općina upisana na polovicu, a ostalo fizičke osobe. I kaže u nastavku, kao udruga vi se možete sastati, donijeti zaključak kako biste vi željeli da općina postupi vezano za ono što općina može utjecati, a to je samo vezano za puteve i polovicu Gusterne. Po zaprimanju vaših zaključaka, općinsko vijeće i načelnik mogu zauzeti stav po kome će općina dalje postupati vezano isključivo za puteve i jednu polovicu Gusterne. Međutim, izostavljena je cijela jedna Gusterna u Stativalu. Znači, onako kako bismo mi kao udruga željeli. A sad se ponovo pozivate i sad ponovo tražite da ostane u upisu općine, a pritom ignorirate kompletnu nezakonitost cijele. Ne, pozivamo se mi da ostane u kompletnom vlasništvu općine. Ova tabularna, ljudi moraju razumjeti koji slušaju, da je ova tabularna izjava jako opasna. I ona može samo izražavati volju. Znači, mi danas sutra možemo doći kod toga ko nam treba dati tu tabularnu izjavu i taj gospodin ili gospođa koja bi nam trebala dati tabularnu izjavu doslovno može reći ja vam je neću dati. I vi tome, toj gospođi ili tom gospodinu možete reći. Ali mi govorimo o tabularnoj koji izdaje općina na kojoj se ona obvezuje temeljem ove odluke. Je li mi znamo šta je tabularna? Je li ti znaš šta je tabularna izjava? Ali vi znate što je nezakonitost? Ja vrlo dobro znam šta je nezakonitost, znam vrlo dobro šta je tabularna. I evo, samo pitaj šta točno nije jasno. Da skratimo ovo. Pa da skratimo, da, jer smo stvarno odlužili, a svi znamo čitati. Mi smo, znamo čitati. Svi znamo čitati. Ti vam je donesena odluka. Vi su vam posjedovni listovi? Da. Prostite, ja vas moram, samo trenutak, ja vas, dobit ćete zaključni reći. Ja sam školu završila. Nema potrebe dizati tenzije na ovakoj važnoj točki. To nema potrebe. Ja vas molim da argumentirano razgovaramo na predmetu odluke, odnosno o sadržaju isti. Ako mogu, još jedan put ću konstatirati. I u prijedlogu same općine i u prijedlogu udruge Kornatari evidentno je da postoji problem. I s tim problem se svi slažu. Ona druga stvar gdje se mi moramo danas dogovoriti, odnosno izglasati, sadržaj te odluke. Svolite. Ovako, mi ne prihvaćamo odluku koju je predložio... Kolega, ja vas moram prekinuti, ne radi se o tomu da li ćete vi prihvatiti ili ne prihvatiti. Vi tu iskazujete svoje mišljenje ispred udruge Kornatara. To mišljenje će doći do kolega vijećnika i oni će o tom mišljenju glasati. Odluku jedino ko može prihvatiti su članovi vijeća, većinom 5 vijećnika. Svolite. Ne, sad, ja samo izražavam stav udruge. Aj, stav je nama poznat. A to je da ukoliko vijeće neće donijeti odluku koju smo mi predložili, a koja je pravno utemeljena, onda ne treba donositi niti ovu drugu odluku. A evo, prije nego završim, ili donesite ovu našu ili nemojte nikakvu. Eto. Evo jedan primjer. Zapisnik, radi se put u Smokvici. I kaže da su, neću sad ovdje čitati ko je pristupio u ime općine, ali piše, prisutna stranka izjavljuje da je u PL posjedovnom listu 806 kao Kornati evidentirana kao posjednik nekretnine oznake čestice broj 804 kao Kornati općina Mošter Kornati. Slijedom navedenog prisutna stranka predlaže da se evidentirani posjednik upiše kao vlasnik navedene nekretnine za cijelo. I onda mi izvadimo posjedovni list na koji se vi pozivate
i dolazimo do podatka da se radi o skračić cviti udovi Vedelina iz Murtena. A vi ste se na temelju upravo takvog posjedovnog lista upisali na putu Smokvici. Pa sad, mislim da je ovo bilo dovoljno, dalje ne treba ići. Ja bih molio vijeće da ako ne može donijeti našu odluku, da ne donosi niti onu drugu, a mi ćemo poduzeti korake koje smo i naveli u zahtjevu. Eto, hvala lijepa. Hvala gospodinu Skrečiću na iscrpnom ovom izlaganju. Ja se moram samo referirati po onoj staroj mudrosti, ko radi ti griši. Ali to ne znači da je zakonitost ili nije zakonitost. Zakonitost se zna di se donosi i ko je donosi. Stranke u postupku sigurno ne donosu. Donosi je sud. Što se tiče nastavka, ja molim, ako nema predlagatelja, da o sadržaju odluke se izjasnimo. Ko je da se prijedlog odluke o uređenju vlasničkih prava odnosa na novu izmjeru zemljišne knjige katastarske općine Murter Kornati uvrsti prijedlog udruge Kornatara u smislu kako je ona pročitana i iskazana od gospodina predsjednika te odluke. Pa gledajte, prosite samo ako vas mogu slobodno, gospodine Činov. Svolite. Eto, čuli smo, poslušali smo, možemo reći, dvije strane, imamo odluku o uređenju tih odnosa od strane kako to vidi načelnik i od strane kako to vidi druga Kornatari. Samo izvješće predsjednika udruge je prilično iscrpno bilo, sad ne znam koliko je to ljudima razumljivo, ali kao što je par i više navrata tu navedeno, činjenica je da prilikom tih samih upisa evidentno je da je bilo pogrešaka, da je bilo nezakonitih radnji i po meni bi bilo puno logičnije da se stvari nekako vrate na nekakve, recimo, početne postavke, da ljudi u principu ne trebaju dokazivati svoje vlasništvo nad onim što je već bilo njihovo vlasništvo. I na taj način bi vjerojatno i sam proces taj prije bio gotov da se zaključi stvarno čije je to vlasništvo, a izbjegli bi se vjerojatno i nepotrebni troškovi. Mogu ja samo nešto reći? Izvolite. Vezano za ovu odluku za koju je predlagatelj načelnik, to nije, on je predlagatelj, ali ova odluka je plod sastanka na kojem su to bili vijećnici i sa vijećnicima je došlo do zaključka da se odluka napiše u ovakvom smjeru. Znači, to samo malo, nije prijedlog načelnika, iako on predlagatelj. Samo malo. Točno je jer je bilo rečeno od strane sudskog savjetnika Jurića da su određeni osobe zaista inzistirali da se općina upiše i onda se išlo u tom smislu da tko želi da se ostavi upis, a tko ne želi da može podnijeti zahtjev za izdavanje tabularne. I to je bio zaključak tog sastanka i u tom smislu se napisala ova odluka. Gospodine Marko, Ježina. Ja bih se samo htio referirati na ovo što Mirjana govori. Zaključak sastanka je bio da ćete vi napraviti skicu, a da ćemo mi onda to razmotriti, vidjeti da li to nam... Tako je, skica je poslana utorak i nitko ništa nije odgovorio do danas na nju. A nije bio zaključak da ćemo mi izglasati tu odluku. Tako je, ali znači, nitko se nije niti referirao na skicu. Znači, to što govorite, znači nije bio zaključak da će... Tako je, ali na skicu se do danas nije bilo komentara. Ima za riječ. Iskreno mislim da smo mi ovim ljudima obećali već prije dvije godine da će se održavati sastanci, znači da će doći tu i geodet i čovjek koji je zadužen za upis u zemljišno-knjižni i svašta nešto, međutim nije se održao nikakav sastanak. Kako se nije održao sastanak? Jedan jedini koji na kraju pa je bio nije, tako nije niko pokazao nikakvu inicijativu. Interes se pokazuje sa samim dopisima i na kraju. A evo. Ja iskreno mislim da... Nije niko rekao da se organizira sastanak. Ja mislim da se treba omogućiti, odnosno olakšati ljudima da ne moraju dokazivati svoje vlasništvo, jer mi smo tu radi njih, a ne ni radi nas. Tako da po meni... Evo pa vi donesite... Onda vi donesite od Kornatara i rješena priča. Gospodin Skračić ima reći. Evo, prvo bi se nadovezao na ovu izjavu gospođe Jakovljević od strane gospodina Jurića da su neki insistirali
imamo slučajeva na određenim lokacijama gdje su jedni od upisanih 20 pristupili i rekli evo mi bi tu. Zaista neću ulaziti u to jer ne vodi tako. Naravno, izvolite. A druga stvar je, referirao bi se na gospođu Melaniju Turčinov, našu pročelnicu, i to u vezi ovog sastanka. E, recite. Na kojem je bila i sama prisutna, tako. I koji je udruga i napustila zbog ignoriranja upravo ovakvih nezakonitosti koji opet danas nakon 2 godine spominjemo. Ne samo to da je taj sastanak bio kupovanje vremena i pravljenje budalama nas iz udruge, nego do dana današnjega mi nismo zaprimili zapisnik sa 8. sjednice od 2022. godine. 8. sjednica 25.5. do dana današnjega. Ma kako niste zaprimili? Evo ovako lijepo, sad ću vam ja to lijepo reći. Zapisnik. 8. sjednica. 8. sjednica na kojoj problematika bila i elaborirana i gdje nas je bilo ovdje 30-ak. To uopće nije predmet ove teme. Ja isto mislim da to nije predmet ove teme i ja molim vas da se mi koncentriramo na temu. Ajmo da sad te sadržaju i jedne druge. Samo sekundu. Molim vas za mir. Ja mislim da je dosta rečeno s jedne i s druge strane radi razumijevanja naše zajednice. Tu se radi o dva različita pogleda. Ko bi treba dokazivati pravo svoga vlasništva. U prijedlogu odluke načelnika je taj da pravo svoga vlasništva dokazuju sami građani, a vi me ispravite ako griješim, a u prijedlogu odluke Kornatara je da se općina ispiše i da dokaže na što će se ponovo upisati. Ja dobro razumijem. Ne, samo malo. Znači, prijedlog ovaj koji je stavljen od strane načelnika jest. Ukoliko vlasništvo nije sporno, briše se općina i vraća se stari upis kakav god onda bio. Odnosno, samo ukoliko se pojavi više od jedne osobe koja želi tu česticu kao svoje vlasništvo, onda naravno općina tu neće ulaziti u prijepor pitanja tko je od njih dvoje vlasnik, već se ona briše, a ostavlja se njima dvoje da se utvrdi troje ili koliko već tko je vlasnik. Tako je. Ali ukoliko je samo jedna osoba podnijela zahtjev za izdavanje tabularne, općina se briše i ili se vraća stari upis ili se briše ta osoba koja je podnijela zahtjev, ovisno o tome kako imaju pravne osnove. Da. Mislim da je tu upravo bila intencija da izbjegnemo mogućnost pojavljivanja tih osoba koji imaju pravo vlasništva iz razloga što općina ima svoju općinsku administraciju i tim putem je puno lakše dokazivati ovo na što su se već upisali. Izvolite. Okay. A to sve iz razloga što su na zemljišniku rekli da su neke vlasnice izričito tražili da se općina upiše na sve čestice. Zato prijedlog odluke nije išao u smjeru da se ime općine briše sa svih. Samo malo. Ukoliko ja vjerujem da takvih vlasnika čestica ima... Evo, dali su nam ljubav za opisnik, sad i Ana, Miro, razumijem njihov rad. Tako su nam tako rekli, je. Tako su nam dali. Da li mi možemo onda konstatirati sljedeće? Ja bih završio s ovom temu da... Ja samo vas molim za završku riječ. Opet svi ovdje znamo da se po radima radi o 100% privatnom vlasništvu. Ove sve potpuno nezakonitosti na temelju kojih je općina došla do upisa. Ja odlučimo ničemu čemu ne znam. Na temelju kojih je općina došla do upisa, sada mi moramo dokazivati vlasništvo, a njihov pravni temelj ne postoji. Neka oni dokazuju vlasništvo. U pravu uvijek dokazuje onaj koji tvrdi da je nešto njegovo. To je osnovno načelo. A mi nismo sud da mi utvrđujemo tko je vlasnik i tko nije vlasnik. To se utvrđuje u posebnom postupku. Pa kao što ljudi prije bili vlasnici, a sada nisu. Pa vratit će se. Sad ćemo s njima završiti. Ja bih sud završio. Ja bih dao jedan prijedlog solomonskog rješenja ovo. Da općina gdje ima zapisnike od strane vlasnika koji su prije bili upisani na tu, ovom odlukom ne ispisuje se. Gdje ima dokaz. A ono gdje nema dokaz, a gdje su ljudi upisani, da se u sastavni dio odluke o uređenju prava vlasničkih odnosa za novu izmjeru zemljišne knjige
sadržaj prijedloga odluke udruge Kornati uvrsti kao takav. Ko je za moj prijedlog? Ali, ne znam, ali vidiš, ovo je zapisnik, opet nije ono jasno rečeno što nam je. Jesmo li kao prijedlog? Već izglasali. Ne, izglasali smo prijedlog na odluku, molim lijepo. Prijedlog sadržaja odluke smo glasali. Demokratski put. Ima nešto za reći. Izvolite. Ako to nije crno na bilo da su ljudi dali te zemlje... A, mislim, kako bi rekla, iz ovoga zapisnika... To nije problem, neki ponovo daju. Radi se o gospodinu Špralji. Piše rečeno... Upravo taj primjer nam je itekako poznat. Njihov jedan rođak je došao tamo i pokazao, a oni s tim, niko od njih nije suglasan. Njih ima 20 u zemljišniku, a jedan je pokazao... Evo, nama su zemljišnika dali samo ovaj jedan zapisnik, ali jedan primjer zapisnika. Ali kako mi to možemo znati? Mi to ne znamo kako su oni radili. I tu samo piše rečenica da prisutna stranka, da predlaže da se na katastarskoj čestici... Mislim, ja to nikak, kako ja to mogu znati? Da se kao zajedničko vlasništvo koje služi, slušajte, za... koje služi kao pristup na kolicini objekata upiše kao vlasništvo lokalne uprave. I koji je posjedovni list gori? Posjedovni list gori piše 102 kroz 2... kroz 2. Posjedovni list, broj PL dole, na koji se pozivaju. Ne vidim. Evo, pokazat ću vam ja. Napiše. Mi smo samo to dobili. I ja sam zapročitala tu treću rečenicu. Jer tu nema. Dajte vi tu za materijal. Posjedovni list ne postoji. Upravo taj nam je slučaj. Razumijem. Dobro. To je sve što ja imam. Ne bi ja stanku. Ja bi dao odluku na glasanje. Odluku na glasanje, da. Ako ne možete dati ovakvu odluku, ako se... Dozvolite. Znamo poslovnik i znamo što radimo. Dajem odluku na glasanje. Ima li još ko šta na odluku glasanje? Pročitat ću odluku koju dajem. Dajem odluku na glasanje. Prijedlog odluke u uređenju vlasničkih pravnih odnosa za novu izmjeru zemljišne knjige za katastarsku općinu Kornati. Sa sadržajem odluke o uređenju prava vlasništva prava odnosa za novu izmjeru zemljišne knjige katastarske općine Kornati na način kako je to predloženo od strane udruge Kornata. Ko je za? Nema izmjene, zato što imamo ovaj dio. Nije jasno. A ovi ću ljudi naknadno dokazivati pravo vlasništva komu ga žele ustupiti. Ako neko želi dati općini, on će dati. Ko je, imali suzdržanih? Ja ću zahvaliti. Protiv, konstatiram da je 5 glasova vijećnika donešenja prijedlog odluke o uređenju vlasničkih pravnih odnosa za novu izmjeru zemljišne knjige katastarske općine Kornati sa sadržajem navedenim u prijedloge odluke Kornati. Idemo na sljedeću točku dnevnog reda i ja se nadam da će biti manje emocijalno. Izvještaj o izvršenju proračuna općine Muster Kornati za razdoblje od 1. siječnja do 31. prosinca 2023. godine. Molim predlagatelja da nam je obrazloži. Evo, poslala sam mi sipu poruku. Malo ćemo počekati da kolegica dođe. Što li će ruku došli? Nam pojma. Kako su se oni dobro? Pa ne znam. Hoćete nam baza da nema niko ko će nam izvršenje. Ima predsjedniče. Evo kolegica. Ima samo eto. Dobro. Kolegice, dobar dan. Dobar dan. Thank you.
obzirom da vas nije bilo, mi smo otvorili tu točku dnevnog reda, godišnji izvještaj o izvršenju proračuna općine Murter Kornati i molimo vas kao stručnu osobu unutar jedinstvenog upravnog odjela da nam date obrazloženje istoga. Slobodno izvolite. Sukladno pravilniku o polugodišnjem izvještaju o izvršenju proračuna izrađen je ovaj godišnji izvještaj o izvršenju proračuna općine Murter Kornati za 2023. godinu. Prije izlaganja je bitno napomenuti da treće izmjene i dopune proračuna za 2023. godinu nisu usvojene. Stoga i postoje neka na nekim stavkama u proračunu izvršenja koja su veća u odnosu na planirano. Hvala gospodin Skraću. Uđenje. Tako kod računa i prihoda i rashoda možemo vidjeti u kojim iznosima, u kojem postotku su isti izvršeni. Također je prikazan i utvrđeni višak iz prethodne godine koji iznosi 600.996 eura. Kod prihoda poslovanja prihodi od poreza izvršeni su u većem iznosu nego što je planirano i to naročito porez na kuće za odmor, porez na nekretnine, porez na potrošnju. Tu dalje imamo prikaz ostalih prihoda i izvršenja, sada ne čitam pojedinačno svaki, vidi se koliko su izvršeni i u kojem postotku. Također i kod izvršenja rashoda poslovanja, što možemo njihovo izvršenje detaljnije obrazložiti kroz posebni dio proračuna. Pa tako u posebnom dijelu proračuna možemo vidjeti da su ukupni rashodi i izdaci proračuna za 2023. godinu izvršeni u iznosu od 2.369.838 eura, što čini 64,42% izvršenja u odnosu na planirano. Kod programa predstavničkog i izvršnog tijela vidimo da je izvršenje u okviru planiranog. Program javne uprave i administracije izvršen je u iznosu 575.575 eura, što čini 96,54% u odnosu na plan. Unutar ovog programa postoje neke aktivnosti koje su izvršene u većem iznosu od planiranog, pa tako aktivnost pravnih i ostalih intelektualnih usluga. Vidimo da su rashodi iz izvora pomoći izvršeni u većem iznosu od planiranog. Aktivnost održavanja računalnog sustava te nabava računalne i uredske opreme također. Te održavanje općinskih objekata. Kod programa zaštite i spašavanja građana, materijalnih i drugih dobara, izvršenje je ostvareno u postotku od 69,5%. Kod ovog programa nema nekog, u okviru planiranog je izvršeno. Program izrade prostorno-planske dokumentacije izvršen je u iznosu 4.977 eura. Tu možemo vidjeti da imamo evidentirano izvršenje rashoda koji nisu planirani, a odnose se na osmije izmjene i dopune prostornog plana. Što se tiče programa održavanja objekata i uređenja komunalne infrastrukture, taj program je izvršen u postotku od 103,58 u odnosu na plan. Aktivnosti unutar ovog programa koje su izvršene u većem iznosu u odnosu na planirano, uglavnom se odnose na komunalne usluge Murtele i usluge tekućeg investicijskog održavanja javne rasvjete. Program gradnje objekata i uređaja komunalne infrastrukture
izvršenje u iznosu od 235.329 eura, što je 63,70% u odnosu na planirano. Tu kod ovog programa isto imamo neke projekte koji su realizirani više u odnosu na planirano, kao što su sanacija obale na području Čigrađe, Slanice i Podvršaka. Program zaštite okoliša izvršen je u okviru planiranoga. Predškolski program predškolskog odgoja izvršen je u iznosu 439.033 eura. Tu možemo vidjeti da je unutar ovog programa imamo aktivnost koja je ostvarena više od planiranoga, odnosi se na troškove sufinanciranja djece u dječjim vrtićima. Program osnovnog, srednjoškolskog i visokoškolskog obrazovanja izvršen je u iznosu od 91.895 eura, što čini 111,14% više u odnosu na plan. Unutar aktivnosti sufinanciranja troškova sustava grijanja u osnovnoj školi i murterskoj školi ostvareni su veći rashodi u odnosu na planirano. Program socijalne skrbi ostvaren je u postotku od 85,21% i tu je više manje sve u okviru planiranog, osim ove aktivnosti potpora za novorođeno dijete, gdje bilježimo veće izvršenje u odnosu na planirano. Program javnih potreba ostalih građana, pravnih i fizičkih osoba, također je sve izvršeno u okviru planiranog. Program promicanja kulture izvršen je u iznosu 146.695 eura, što čini 87,73% u odnosu na plan. Unutar ovog programa nema većeg odstupanja izvršenja u odnosu na planirano. I program razvoja sporta i rekreacije izvršen je u iznosu 130.785 eura, što je 77,72% u odnosu na planiranog. I dalje možemo vidjeti prikaz tih izvršenja tih aktivnosti. Dalje imamo isječke koji su sastavni dijelovi ovog izvještaja, to su ovi izvršenje po organizacijskoj i funkcijskoj klasifikaciji, po izvorima financiranja, stanje zaduženosti, korištenje proračunske zalihe i izvještaj o danim jamstvima. Interesiraju izvršenja na ekonomskoj klasifikaciji razreda 6-5, odnosno prihoda od administrativnih pristojbi i posebnim propisima. I to konkretno vidim stanovitu povećanje u odnosu na realizaciju od 2023. godini na klasifikaciji ekonomsko 6-5-3-2-1. Odnosi se na komunalne doprinose DIE za kako je izvješteno za 59,86% do porasta prihoda po osnovi komunalnih doprinosa. Tako je. To znači da se
23. godini više gradilo nego što se gradilo u 22. Pročelnice. Pročelnica će biti možda bolje u budućnosti. Veliki je porast. Mislim, ovako i sa ekonomskog gledišta brojka jednostavno daje za pažnju, odnosno traži komentar, a vjerujem da će i ljudi koji nas prate i gledaju, da će im isti biti potreban. Ili da vam olakšam, vi ćete sigurno znati... Onda sljedeće pitanje, koliko je bilo izdanih rješenja? U odnosu na samo 8% je u odnosu na planirano, a na prethodnu godinu je tih 59%. /86%. Ako bilo izdanih rješenja, to moramo provjeriti. To vam ne možemo ovako izrekovati odgovor. Evo ovako, se može dostaviti. Ja bih da ne bi bio recimo problem provjeriti samo koliko je izdanih građevinskih dozvola za 2022, koliko za 2023. Eto, pa ako je isti broj, znači vjerojatno je komunalna naknada trebala biti isti. A pošto je 60% razlika, okej, govorimo od prilike, razlika je u volumenu i tako, ali sve to neki pretpostavljamo li lampa. Eto, da ne bi bilo zabune, ljudi koji nas gledaju, iznos komunalnog doprinosa se nije mijenjao odluka predstavničkog tijela. Znači, tu se evidentno može raditi samo o većem broju izdanih rješenja. Sad, pitanje je taj broj koji je bio u 23. godini, a koji je bio na izvršenju u 22. godini. To je vrlo jednostavno pitanje. A on je određeni ekonomski pokazatelj. To je pa to sigurno ne ima. Tu informaciju. Mi ne imamo kod sebe, a kolegica će nam dati. Dobro, onda na... Ja se kada? Pisati. Može odmah. Sad odmah da odemo ili nakon sjednice vijeća? Ne, sad odmah. Aha, dobro. Ne trebate vi, možda može neko drugi da mi ti javite, ali nešto tako. Da, pa evo idemo. Ja ću pa ću dobiti. Dok čekamo kolegicu, predlažem stanku od 5 minuta. Dobro. Čekao ugasiti kamer.
dragi mještani, svi ostali koji nas pratite, evo nas podobno natrag, vratila se kolegica sa odgovorom, pa molim da na pitanje koliko je bilo rješenja u 2022. godini vezano za komunalne doprinose, a koliko u 2023. godini s obzirom za porast od 59,6%. Znači u 2022. godine izdano je 27 rješenja, dok je u 2023. godini 29 rješenja izdano. Dobro, zahvaljujem. Ima li još ko šta pitati? Pa eto, možemo samo zaključiti, znači da je izdano u 2023. izdano dva rješenja o komunalnoj naknadi više, a iznos je povećan za 60%. I sad, eto, to dajemo svima na razmišljanje kako je to moguće. Dobro, mislim da ima dosta elemenata, odnosno faktora koje utječu na rješenje. To svi koji žele znati zašto je to tako, pretpostavljam da uredno na vrijeme mogu pitati službe općine Murter Kornati ukoliko postoji interes za to, a nama je bilo važno ovom prilikom saznati broj rješenja. S obzirom na porast koji se dogodio u izvršenju i koji kao takav je sastavni dio iskaza u ovom izvještaju o izvršenju proračuna za 2023. godinu. Ukoliko nema daljnjih pitanja, ja bi izvještaj o izvršenju proračuna općine Murter Kornati za razdoblje od 1. siječnja do 31. prosinca 2023. godine dao na glasanje. Ko je za? Ima li suzdržan? Protiv? Nema. Konstatiram da je sa 5 glasova vijećnika ova izvještaj izvršenju i usvojen. Četvrta točka dnevnog reda je prijedlog odluke o raspodjeli rezultata poslovanja za 2023. godinu. S obzirom da se u toj odluci isključivo govori o ekonomskim vrijednostima raspodjeli rezultata, a odnosi se na višak prihoda poslovanja, manjak prihoda od nefinancijske imovine i višak primitaka od financijske imovine koji su ekonomsko-knjigovodstvene vrijednosti, a službu za raspored rezultata za buduće razdoblje. A istu takvu odluku ste svi dobili na uvid i ja nema potrebe da se o istoj raspravlja, već je kao takvu odmah daje na glasanje. Ko je za ovakvu odluku? Konstatiram da se sa 5 glasova odluka usvaja. Ovo je tvoje. Ništa ti ne bih dalje. Vidi se da volim sam, nego izvanredna situacija. Moj broj primjera. Dobro, dobro. Kad se sada pomišaju. Hvala, hvala. Sljedeća točka dnevnog reda je prijedlog zaključka o prihvaćanju izvješća o izvršenju programa građenja komunalne infrastrukture općine Murter Kornati za 2023. godinu. S obzirom da su od točke dnevnog reda od rednog broja 5 pa sve do rednog broja 6. Sastavni dio odluke o izvršenju koja je usvojena. Pitam vas, ima li potrebu uopće da vam glasamo? Moram glasovati, svakog pojedina tržica. Ovo je svakog pojedina tržica. Dobro. A sad hoćemo li raspravljati o svakoj tržici šire ili... Uže sve bilo u proračunu, izvršenju proračuna. Ja mislim da nema pa da... Izvršenju proračuna. Jedino su ove dvije točke, znači 4 i 5 posebno izdvojene, budući da po zakonu o komunalnom gospodarstvu stoji da se prilikom podnošenja godišnjeg izvršenja proračuna da je potrebno priložiti i izvješće o izvršenju programa građenja i održavanja komunalne infrastrukture. Ali materijale smo svi dobili, izvješće je napisano na način da sadrži plan i ostvarenje po pojedinim stavkama i postupku i obrazloženje ukoliko dođe do značajnijeg odstupanja od planiranog.
Mislim da nam je jasno svima što je gospođa pročelnica dala kao iskaz, odnosno kao informaciju, a i svjesni smo činjenice da svi ovi prijedlozi su sastavni dio izvještaja o izvršenju, stoga ću odmah dati na glasovanje. Peta točka dnevnog reda koju daje na glasovanje je prijedlog za zaključka o prihvaćanju izvještaja o izvršenju programa građenja komunalne infrastrukture općine Murter Kornati za 2023. godinu. Ko je za ovakav prijedlog? Protiv nema, suzdržanih nema, prijedlog se usvaja sa 5 glasova. Sljedeća točka dnevnog reda, šesta, je prijedlog zaključka o prihvaćanju izvješća o izvršenju programa održavanja komunalne infrastrukture općine Murter Kornati za 2023. godinu. Ako nema za raspravu po ovom pitanju, a smatram da nema, ovu točku da daje na glasovanje i pitam ko je za ovakav prijedlog. Konstatiram da je sa 5 glasova za isti prijedlog i usvojen. Sedma točka današnjeg dnevnog reda je prijedlog prvih izmjena i dopuna proračuna općine Murter Kornati za 2024. godinu. Dajem riječ predlagatelju da obrazloži isti. Pa u općem dijelu kod ta šestka računa prihoda i rashoda možemo vidjeti da su prihodi poslovanja ovim izmjenama i dopunama proračuna povećani za iznos od 69.780 eura. Rashodi poslovanja povećani su za 303.933 eura, dok su rashodi za nabavu nefinancijske imovine povećani za iznos od 115.430 eura. Kod računa financiranja imamo izmjene kod primitaka od financijske imovine i zaduživanja, gdje su primici povećani za iznos od 100.000 eura. Ovim izmjenama i dopunama proračuna uvršten je i višak prihoda iz prethodne godine, koji iznosi 599.583 eura, te je definirano njegovo korištenje. U općem dijelu proračuna vidimo da se povećavaju prihodi od poreza za 15.000 eura, što se odnosi na prihode od povremenog poreza na imovinu, odnosno porez na nekretnine. Prihodi od pomoći povećani su za iznos od 54.780 eura. Kod rashoda poslovanja također su prikazane nastale promjene kod pojedinih vrsta rashoda, a detaljnije možemo u posebnom dijelu proračuna. Pa tako vidimo da su kod programa predstavničkog i izvršnog tijela rashodi povećani za iznos od 3.000 eura, a što se odnosi na aktivnost ostalih tekućih donacija. Program javne uprave i administracije povećan je za iznos od 40.000. Također aktivnost pravnih i ostalih intelektualnih usluga povećana je za iznos od 10.000 i 300 eura, što se odnosi na intelektualne usluge, izobrazno informativne aktivnosti o gospodarenju otpadom, znači u provedbu su odobrena sredstva fonda i to udio fonda iznosi 60% i općine 40% i povećanje na ovoj aktivnosti odnosi se upravo na to. Održavanje računalnog sustava te nabava računalne i projekt razvoja pametnih i održivih rješenja putem kojih će se nabaviti kamere i meteo stanice. Udio fonda u tom projektu iznosi 80%, dok općina sufinancira taj projekt sa 20%. Aktivnost održavanja općinskih objekata povećana je za iznos od 7.000 eura. Odnosi se na povećanje rashoda za adaptaciju prostorije iznad ambulante te nabavu namještaja za navedenu prostoriju.
Dalje, kod programa izrade prostorno-planske dokumentacije dodan je novi kapitalni projekt, i to projektiranje ceste u Pulajci, druga faza. Program održavanja objekata i uređenja komunalne infrastrukture povećan je za iznos od 51.100 eura. Povećanje bilježimo kod aktivnosti održavanja javnih površina na kojima nije dopušten promet motornih vozila, te održavanju nerazvrstanih cesta. Kod održavanja javne rasvjete, te prigodnog ukrašavanja općine. Program gradnje objekata i uređaja komunalne infrastrukture povećan je za iznos od 71.180 eura. Povećanje bilježimo kod kapitalnog projekta izrade dokumentacije za popločavanje ulica na dubina Luke, i to za iznos od 5.000 eura. Kapitalni projekt uređenja obala Murterskih škole smanjen za iznos od 15.700 eura. Projekt izgradnje javnog parkirališta povećan je za iznos od 44.380 eura. Odnosi se na nastavak izgradnje parkinga koji je započet u 2023. godini i planira se dovršiti u ovoj 2024. godini. Projekt sanacije obalenog području Podvršaka, južni dio i uvaleći građa povećan je za iznos od 48.500 eura. Projekt izrade edukativno-poučne uzobalne šetnice. Izmijenjeni su izvori financiranja projekta, dok su se rashodi nisu mijenjali. Projekt izgradnje javne rasvjete povećan je za iznos od 10.000 eura. Projekt sanacije puta između Prijedjela, Vlake i Uvaleći građa smanjen je za iznos od 7.500 eura. Projektna dokumentacija za buduće projekte, rashodi su povećani za iznos od 23.700 eura. Projekt izgradnje ribarnice, rashodi su povećani za iznos od 22.500 eura. Projekt rekonstrukcije općinske zgrade smanjen je u cijelosti. Projekt uređenja višenamjenske dvorane Žut, rashodi su smanjeni za 25.000 eura. Kod projekta nabave montažnog objekta nije bilo, nisu se mijenjali iznos rashoda, već samo izvori financiranja. Kod programa zaštite okoliša povećani su rashodi za iznos od 17.500 eura, koji se odnose na izradu projektne dokumentacije sanacije odlagališta Pripe. Program predškolskog odgoja, tu imamo značajnije povećanje, i to za 150.583 eura. Što se odnosi na povećanje ekonomske cijene programa dječjeg vrtića, tako je došlo do povećanja na ovoj stavci. Program gradnje dječjeg vrtića povećan je za iznos od 5.000 eura, što se odnosi na intelektualne usluge, odnosno projektantski nadzor. Program osnovnog, srednjoškolskog i visokoškolskog obrazovanja se nije mijenjao. Program socijalne skrbi povećan je za iznos od 3.000 eura, odnosi se na aktivnost pomoći u novcu pojedincima i obiteljima. Program promicanja kulture povećan je za iznos od 29.600 eura. Povećanje se odnosi na sredstva potrebna za obnovu krova župnog crkve Sveti Mihovil, te je dodana nova aktivnost postavljanja ilustracije Tajne Raduća u iznosu 4.900 eura. I kod programa razvoja sporta i rekreacije imamo povećanje od 29.000 eura, a koji se odnosi manjim dijelom, odnosno ovih 4.000 eura odnosi se na rashode za nabavu ulaznih vrata na sportskoj dvorani, dok 25.000 eura se odnosi
na potrebna dodatna sredstva za rekonstrukciju krova sportske dvorane. Hvala kolegice Skračić. Otvaram raspravu na ovu temu. Ima li zainteresirani? Izvolite, koliko se Šimat? Pa, vidimo da iz ovog rebalansa da se prihodi poslovanja, kada dobro razumijem stvar, znači ne povećavaju puno, odnosno njihovo planirano povećanje je biti 70.000 eura, a razlika u manjku nastaje za preko 350.000 eura. Koristimo višak iz prethodne godine. Ali svakako se troškovi i rashodi povećavaju. Tako je. To je ja bih zapravo uložila amandman ili bi započela raspravu na ovu temu, s obzirom da sam već na početku sjednice rekla da imamo problem doktora. Mislim da teško da ćemo znači dobiti nekoga čovjeka da radi taj posao samo sa stanom, daj Bože da hoćemo i ako hoćemo super, ali mislim da bismo trebali otvoriti stavku da izdvojimo nekih cirka 20.000 eura ili neku stavku da otvorimo i da doktoru koji bi bio voljan ovdje raditi iz lokalne znači zajednice naknadno da nekakav da donesemo odluku kako će se ti novci rasporediti, ali da određenu sumu novaca dajemo liječniku tako da ga nagradimo za rad koji očito niko ovdje ne želi trenutno. Jer imamo veliki problem. Da. Taj dio je svakako za pohvalu i treba ponovo iznova uvijek apostrofirati probleme koje imamo u zdravstvu na području naše općine. Niko normalan, ja se nadam da ne bi bio protiv takvog prijedloga, ali ono što u ovom trenutku svakako moramo razlučiti, iz kojih sredstva bi se to financiralo i za koje potrebe, da li se tu radi o materijalnim troškovima ili o pravu subvencije plaće za rad, za zdravstvene usluge koje će isti taj doktor raditi. To govorim iz razloga da bi taj amandman bio prihvatljiv i zakonit i postao sastavni dio ovog rebalansa. A vjerojatno bi se trebao odnositi i na dio sufinanciranja samog smještaja, a dio da bude nekakva naknada još kojim bi se podigla plaća da bi to radno mjesto postalo što prihvatljivije ili što poželjnije. Razumijem ja i vašu intenciju, ali svi ćete se složiti koji imate bar malo dodirnih točaka sa planiranjem javnih financija. Dio se mora izraziti u brojkama. Te brojke moraju biti točno za djelatnost za koje će se ta subvencionirati. U ovom trenu, ukoliko mi idemo u pravcu amandmana, a ja se slažem da je on neophodan s obzirom u situaciju u kojoj se nalazimo, mi te stvari tu moramo definirati. Na prijedlog kolegice Šimat od 20.000 eura, a vidimo iz razgovora, odnosno rasprave, da postoji dva problema. Jedan problem je subvencija same plaće, a drugi problem je subvencija smještaja. Mi bi taj dio trebali definirati koliko točno na koji dio iznosi taj vaš amandman. Mogu dovršiti? Slobodno, izvolite. S obzirom da je problem trenutno imamo i da je već ovo ne 5 do 12, nego je već vrijeme bilo da se o ovome razmišlja i ranije, a prostor u koji bi eventualno nekakav liječnik mogao seliti još nije niti blizu spreman i treba se adaptirati, ako sam shvatila, nekakve problemi su sa vlagom i sa odvodom. Možda bi bilo trenutno bolje da se da novac čovjeku pa da on to rasporedi i nađe sebi smješta ili da se nekako sufinancira, odnosno da mu se da novac, a onda eventualno ako se useli da općina, ako bude imala smještaj da ga... Ja odmah moram reagirati, čak i iz ovom trenutku ne zastupam izvršnu vlast, odnosno jedinstveni upravni odbor, u čijem sastavu su kolegice iz računovodstva. Taj vaš prijedlog, kolegice Šimat, imao bi problem zakonitosti. Tako da mi možemo kroz sredstva u proračunu omogućiti općini da subvencionira na određenim pozicijama određene iznose za određene troškove. Izvolite, kolega Ježina. Jasno je da nama nije to struka, zato imamo tu struku.
Hvala vam kolega. S druge strane da nam to kaže kako treba, da samo iskazujemo svoje mišljenje, a na ostalima koji su stručnije da to mišljenje zakonito prenesu. Potrebno je vidjeti na koji način je moguće. Nije problem da se ne žele omogućiti neka sredstva iz proračuna, nego koji je ispravan način da ne možemo mi samo tako uplatiti na račun ili moramo provjeriti, sufinancirati smještaj i možemo, ali da li nekakve nagrade, bonuse ili nešto, to moramo provjeriti. Na koji način bi mi to možemo li onda sada iskazati interes za ovu temu i da to ispitati, odnosno da vidimo kakav je način zakonitosti i da onda sljedeći put to uvrstimo u sljedeći rebalans? Može. Ja mislim da je taj dio kasan, s obzirom da mi ulazimo u turističku sezonu i nama je neophodno osigurati makar kroz turističku ambulantu doktoratu da smanjimo pritisak onakav kakav je na sadašnjeg doktora. A sljedeći rebalans pretpostavljam da će biti krajem 9. mjeseca, ako se ne varam. Iz tog razloga moj savjet je da mi sad usmenim putem da govorimo rebalans iz koje pozicije ćemo skinuti 20.000 eura za subvencioniranje troška smještaja i da otvorimo mogućnost u proračunu i za subvencije nagrade tog istog doktora, s tim da ostavljamo određenu dozu uvjeta, ajmo to tako kazati, legalnosti te iste odluke. Sam ja to dobro, kolegice? Ja se ispričavam gledateljima, ja sam inače tu u ulogi vijećnika, tako da mi ovo predsjedništvo baš i ne iđe. Pa se malo se zaboravim kad komu treba dati riječ. Uči se. Hoćemo na ovaj moj prijedlog naći sredstva za, kako sam spomenuo, u posebnom dijelu. Opet mi. Hvala vam na povjerenju. Oni bi se kroz razno zajednice na programu razvoja zajednice. Kako biste vi to planirali? Kroz opće prihode i primitke? Moramo vidjeti se odakle ćemo koje pozicije ćemo smanjiti ta sredstva. Imamo gdje najviše sredstava u ovom trenutku ima. A vi nam kažete s obzirom na realizaciju u smislu gdje bi to... Ti imamo nešto koje se financira na trošku različku. To bi sad povećali. Ali nema doktore. Ali bi povećali taj dio za ovaj dio i dodali još dvije stavke. Taj dio. Jer tu se odnosi na dio prijedloga u javnom nacionalnom parku Kornati. Izvor općih prihoda i primitaka, kolegice Skračića, ako me pratite, funkcijska klasifikacija 0620 razvoj zajednice. Vidimo da je tu planirana nekakva oprema, a aktivnost je javnog parkirališta na dijelu, ona se dosta diže za 44.380. Je li to ste već realizirali taj iznos ili planirate ga? Ostala nam je još zadnja situacija. Privremena situacija. A već sad ste ukalkulirali ukupni trošak 109.000, odnosi se na ovaj parking iza uljare. Komunalni doprinosi to ne.
tako da je ne. To se s njim ne može financirati. A sa općih prihoda i primitaka, rashodi vezani za ustanovanje i komunalne pogodnosti koji nisu druge svrstani. Vidimo da ima tu aktivno održavanje objekta i uređenje komunalne strukture, infrastrukture. Ima 120.800 planirano, pa onda kasnije po... To je za komunalne usluge Murtele. Za komunalne usluge Murtele. I koja je realizacija sad u ovom dijelu te stavke u proračunu? Morala bi nas uprovježiti. Tu mislim ima dosta tih. Da. Ako, čisto da rezerviramo sredstva za realizaciju u ovom dijelu, pa se eventualno kasnije kroz rebalans u 9. mjesecu, ukoliko realizacija po ovoj osnovi bude veća, ukalkulira u treće izmjene i dopune proračuna. Jel se možete zaletiti, vidjeti kolika je realizacija, pa da na toj stavci osiguramo tih 20.000 eura. Da kalamo iz Kornatske, tamo je nako fali, a ima 101. A to je ništa? Ha? A 101 nije ništa. Onda će biti, opet rebalans se sve onda će se rebalans nadomiriti i gotovo. Najbolje. Ha? Ajde, zovite, onda je osipu. Možda već jedniče. Ha? Dobar sam. Mislim, teško ti je ovako kad ti gledaš, teško ti je sad reći komu uzeti, a komu dati, ali je isto tako sve je ovaj to jedna velika potreba. Juže da malo vode, nemamo ni vode, ne. Ni kao vemo šta ne vidi. Sam ćeš reći da sam gori od pravda prije se gori. E, pa recite mu vi iz žutih tamo. Evo, kolegice, mi smo nekako došli do jedinstvenog zaključka, da s obzirom je ovako nedostatna su sredstva za sanaciju ceste Kornatska u iznosu 100.000, da se s te pozicije skine 20.000 i osigura za subvencioniranje rada doktora i njegovog smještaja. Kroz pozicije u proračunu ekonomske, kako vi to odredite. To u redu? Prihodi od komunalnog doprinosa. Ajme. El moš onda taj dio iz općih prihoda negdje galati 20 i financirati taj dio, a tih 20 na amandman, a onda kasnije opet vratiti. To se može promjenom izvora financiranja. Mogu, ali ne znam kako će... Kako će izgledati. Da, u ovom trenutku mi je jasno da to ovako iz rukava ne može izvaditi, jer to iziskuje određeno vrijeme i koncentraciju. Ali ja vas molim da se potrudite, s obzirom da je neophodno da na neki način bar subvencioniramo doktora koga ovako na ovaj način ne možemo dobiti. To je onda vaš zaključak da mi sami pogledamo, ali ne znam. Ne, evo da. Ne znam. Trebalo vidjeti iz općih prihoda i primitaka šta se sve može... Ne, sad ne znam tu da ja...
Šta je sa kulturom? Ali ona može pretrpiti 20.000 manjke, jer ona se dizala u ovom dijelu. A dosta je financirana iz... Znači, to je obnova župne crkve. Svetnih ove, utjedli smo za 24.700 eura. Pa prepostavljam da je ovo sukladno troškovniku za obnovu. Ili fali i tu? Znači i tamo fali. A odgoj preškolski? To je odnosi se na plaće? Financiranje djece imamo ovaj sporazum po kojem mi se financiramo svako dijete. Znači ništa, srednja škola, dječji vrtić. A ove ilustracije, to je radiče. Ja ne znam da to već išla na logo, da je sa Lukom. Luka. A da je znamo. Možemo uže, ali... Evo Luka ima ideju. Koje? Ali imaš ti ideju, mislim, ti su s tima projektima, pa znaš u kojoj kupi? Dobro, ajde, tri, još mora najde 15. Ove tajne raduće i tako nešto što ne... To je što... A promidžbe? A o promidžu i formiranje? Kako stojite tu? Aha, to je tako kako je, to smo vidjeli sada. Eura, to imamo ugovore. Aha, to imate ugovore. Tako je. Ovaj program. A pravne intelektualne usluge? Kipravi. A možemo tu je. Tu je 25, a sad... Ajde, skini tu sa 10. 10. Odnosno, 10 i namo 3. Pitaj si. 300 Ne, ali ima, projekti su raspoređeni, imaš pravo za projektnu dokumentaciju posebno stavku proračuna, a pravne intelektualne usluge, to su vam savjetovanja. Dobro ja govorim. Važno je kolega Ježina osigurati poziciju proračuna. Ne znači da će ona u izvršenju biti identična planiranom iznosu. Ako i ne bude, popravljat će se idući, ali će se moći koristiti zakon. Dađu ja još. Nađi meni odmah razdrećamo. Nerazvrstane ceste. To je 100 ija. Diže se za 32 i 200. Tako je, to imamo ovo što ste vidjeli ponudno, ovo ukrpanje rupa od ceste Šibenik, ja mislim da je na 40 i nešto. Ostalo je za horizontalnu, vertikalnu situaciju, tu imamo još poljske puteve i tako elaborate nekako je. Molite skini tu još za 5. Pa onda odstupanja će biti unutar dozvoljene vrijednosti, one od 5%. Pa ćemo u sljedeći, to će to stati na 25.000. Znači imaš tu 5, imaš 5, namo 3, imaš onamo 10, to je 18. Gdje smo rekli da se poprosti? Rekam, to je ono što Luka mi skine, to je pravni internet. Da, čekaj. 3, 3, 3, 25, 5, što sam želi sve. Samo imovinu kupujete. Ma imaš, stavih onih 10 i to ti u redu. 10 ili smanji 5, 5 i 3. Samo da stoji jak onda se zauzme pozicija. Eto. I za ovo. Dobro, to je znači 13.000 eura. Da. Znači to je amandman koji je da ovakav sastavni dio amandmana postane sastavni dio prijedloga drugih izmjena i dopuna ovog proračuna.
Daje na glasovanje. Dino je done. E, moje Ante. Ne vidiš ti niko je ovdje. Evo, znači smanjeno je, 3000 eura su smanjena sa ostalih tekućih donacija. Usluge, ostale intelektualne usluge smanjene su iz izvora općih prihoda i primitaka za iznos od 5000 eura. I 5000 eura smo smanjili kod aktivnosti održavanja nerazvrstanih cesta. Znači isto iz općih prihoda i primitaka 5000 eura, što znači 13000 eura. Da bi bilo ovim izmjenama i dobrom osiguranju. Mora i prijedloge mijenjati. To je ok. Moje isto pitanje je ovo novo zaduživanje. Nije. To je, što je to? To je zadnje izmjene i dopune plana nisu prošle. Proračuna 2023. godine. Imali smo za, ne znam koja je bila situacija, nismo znali da li će račun doći u toj godini i da li ćemo ga koristiti u 2023. Nismo, tako da su ta sredstva prebačena iz prošle godine. Dobro. To je do kraja kredita. Ovo je u stvari za kraj kredita. Tako je, to za je još svinovi. Tih 303 tisuće. Dobro. Sad smo već iskoristili još 115 i to je to. Dobro. Evo kolega Ježina se vratio, pa onda imamo sad i formalno pretpostavke za glasat o predloženom amandmanu. Ko je za ovakav amandman, a vezano je za usluge budućega, ja se nadam, doktora, i da se financira iz pozicija za koje su malo prije spomenute u raspravi. Protiv, nema, suzdržan, niko, konstatiram da je sa 5 glasova amandman postaje sastavni dio prvih izmjeni dopuna proračuna općine Murter Kornati za 2024. godinu. Ima li još ko šta dodati? Marko? Ne vezano za ovo prošlo sad. Ne, rasprava je o proračunu otvorena, još uvijek. Ja sam ovaj, za amandman, svi smo svjesni, odnosno možda naš puk nije, ali doći će do povećanja cijena smeća odvoza. I imali smo par radnih sastanaka sa direktorom Murtele Petrom i razlog povećanja je zbog toga što će pikara dizati cijene, a i sve skupa troškovi tako ide gore. I sad, za koliko točno će porasti, to o tomu ne bi, u to ne bi ulazio, ali sigurno će naši ljudi to osjetiti. I iz tog razloga ja bi da se u proračun nađe neka pozicija, ako je to zakonski moguće, to će pravna služba znati, da se može subvencionirati ili Murtela ili na neki način da ne dođe do toliko velikog porasta. Mislim da ovaj prijedlog nije, pretpostavljam da nije dio sastavni dio prijedloga ovog izmjeni i dopuna o kojoj sad raspravljamo. Što se tiče samog zakonski, opet ja nisam pozvan da govorim o zakonitosti samoga prijedloga, ali s obzirom na iskustva koja imam i kao direktor u prethodnim nekakvim sazivima komunalnog društva Murtela, mislim da na taj način subvencioniranje Murtele nije moguće. Predstavničko tijelo može donijeti odluku o subvencioniranju cijene smješća stanovništva, odnosno pučanstva, za koje postoji potreba i gdje se donesu određeni kriteriji, kao što su i neke druge jedinice lokalne samouprave. Jedinica lokalne samouprave može subvencionirati određenu kupnju imovine i dati je, odnosno kupiti imovinu i dati je na raspolaganje svom komunalnom društvu čije je 100% vlasništvo. Šta želim kazati, postoji modeli kako se može olakšati da u bilanci ona na kraju godine poslovni rezultat Murtele ostane pozitivan. Ali mislim da to nije tema današnjeg prijedloga prvog izmjena i dopuna ovog proračuna. Nije tema, ali svakako vrijedna za razmišljati. Sigurno to bit će problematično za mnoge mještane, zato treba raspravljati o tomu, ako smo već u proračunu, ja kažem zašto ne bi iznijeli.
taj stav i pitanje. Pa eto, o tome ste imali priliku raspravljati kroz ovu zimu, kroz sastanke sa s direktorom komunalnog društva. Bila je jedna od tema. Uz prijedlog odluke. Ali mi smo raspravljali o tome da li općina može na neki način subvencionirati. Ja bih samo rekla da je znači direktor komunalnog društva rekao više puta na tom sastanku da bi mu bilo drago da je došao bilo koji predstavnik općine pa da možemo razgovarati na tu temu, točno ovome što ćemo se sada pričati, jer nije bilo nijednog predstavnika, znači iz same općine osim njega i nas vičnika. Eto, ja sam svaki dan na uradu od 8 do 3 pa kad se organizira sastanak. Ali sastanak je i on je pozvao bio da. Zato sam došla na te inače. Eto, van radnog vremena, ja više neću sudjelovati na nikakvim sastancima. Dobro, zahvaljujem ja na razmišljanju i vašim pročelnice. Ja bih se samo vratio na temu, ako smijem, a vezana je za izmjene i dopune ovog proračuna. Pa bih pitao kolegicu koja je sudjelovala njegovom planiranju, koje da smjernice za planirati ovakav proračun? Prvenstveno na rashodovnu stranu, koji povećiva manjak u odnosu na prihode koje će se ostvariti u ovoj godini. Smjernice daje načelnik u... Načelnik je da ovakve smjernice. Svojim proračun koji svakim drugim mogu biti zadovoljni, oni većima se stavkama dogodilo to isto povećavanje. To su predstavnici raznih udruga, bilo sportskih, bilo kulturnih. To je crkva koja zavređuje na određen način i da se popravi njezina imovina, a to je i naši sportski objekti, jer imali smo prilike vidjeti prilikom održavanja turnira kad je bila kiša kako je ona stanje. To su svakako dobici ovoga proračuna. Ali ono što je isto tako potrebno naglasiti, da na prostoru naše jedinice lokalne samouprave ima čitav niz problema koji ne samo ovaj proračun nije prepoznao za riješiti, a jedan je svakako i doktor, nego čitav niz prethodnih proračuna. Isto tako je činjenica, a ja ću apostrofirati tu, da sam i na prethodnim sjednicama govorio, a s kojom činjenicom ne možemo biti zadovoljni, da niti ove tri ulice ne možemo urediti na način kako reprezentativno bi trebali predstavljati naše mjesto koje je turističko mjesto. Već se u ovom proračunu osigura sredstva za ko zna koji put, za projektnu dokumentaciju, rješenje toga problema. Ja ću vas posjetiti da smo mi u punoj trećoj godini mandata apostrofirali smo taj problem, kao i problem uniformiranja obale murterskih škoja, koji je isto sastavni dio proračuna sa mizernom mizerni iznosim planirani, ali kao takav je ukazuje na potrebu uređenja toga prostora. Jer to su prostori koji su zrcala i našeg turizma, i našeg odnosa prema tom prostoru, i našeg odnosa prema cjelokupnoj destinaciji. Mi svi skupa zajedno imamo obavezu iz razloga što živimo u mjestu koje nije lipo samo nama, nego lipo je svima drugima. A ta obaveza daje nam zadatak da se isto tako ponašamo, da to mjesto ostane onako kako je dano. I mislim da i svi ovi koji su dobitnici svoga proračuna jasno trebaju apostrofirati da nije razlog šutnja zato što si dobitnik u proračunu, nego mi naprosto moramo početi razgovarati o suštinskim problemima naše zajednice. Ja bih iskreno volio vidjeti da je vrtić gotov, volio bi vidjeti da je stavka u proračunu komunalna infrastruktura, izgradnja vodovodne mreže u smislu subvencije onoga komu smo dali. Jer ne možemo okritati glavu i reći da to nisu problemi. To su stvarni problemi. A imam općinu upravo iz toga razloga da te probleme apostrofiramo i da artikuliramo njihova rješenja. Eto, samo to. Ima li još dalje? Možemo se samo složiti, bar ja, sa svime što ste rekli. Ako nema dalje, ja dajem prijedlog prvih izmjena i dopuna proračuna općine Murter Kornati sa
amandmanom o kojem smo malo prije glasali na glasovanje. Ko je za takve izmjene i dopune proračuna za 2024. godinu? Ima li suzdržanih, ima li protiv? Konstatiram da je sa 5 glasova za usvojene prve izmjene i dopune proračuna općine Murter Kornati za 2024. Predsjedniče, mogu ja vas? Izvolite. Evo ja predlažem stanku od 20 minuta. Iz razloga što mi treba pauza, nijem dobro. Uvažavam vaš zahtjev i određujemo stanku za 20 minuta i nadam se da se vraćamo na to. Da vas vrlo, moram povisiti.
smo unutra. Dobar dan ponovno svima, dragi mještani, sumještani, evo ponovno se vraćamo radi prijeko potrebne stanke. Tako je. I molimo vas za razumijevanje. U stanci nam se pridružio i kolega Vjećin Skračić, i ovom putem ga pozdravljam. I bit će sastavni dio u odlučivanju u naknadnim točkama ako se dobro, ako sam dobro razumio pravilnik o radu općinskog vijeća. Jeste predsjedniče, jako dobro. Dobro. Onda imamo novu točku dnevnog reda, a to je osma točka, prijedlog prvih izmjena i dopuna programa građenja komunalne infrastrukture općine Murter Kornati za 2024. godinu. S obzirom da je ovo sastavni dio izmjena i dopuna proračuna za 2024. godinu, odmah je dajem na glasanje ko je za ovu točku dnevnog reda, ko je suzdržan, ima li protiv, nema, konstatiram da je sa 6 glasova ova točka usvojena i idemo na sljedeću točku, a to je deveta točka dnevnog reda, prijedlog prvih izmjena i dopuna programa održavanja komunalne infrastrukture općine Murter Kornati za 2024. godinu. Ko je za ovakav prijedlog? Molim glasovanje. Suzdržan, protiv, nema. Konstatiram da je isti prijedlog usvojen sa 6 glasova za. Deseta točka dnevnog reda, prijedlog izmjena i dopuna programa javnih potreba u kulturi općine Murter Kornati za 2024. godinu. Ko je za ovakav prijedlog? Molim glasovanje. Suzdržanih, protiv, nema. Konstatiram da je ovaj prijedlog usvojen sa 6 glasova za. 11. točka dnevnog reda je prijedlog prvih izmjena i dopuna programa javnih potreba u sportu općine Murter Kornati za 2024. godinu. Isti prijedlog daje na glasovanje. Ko je za ovakav prijedlog? Suzdržanih nema, protiv nema. Konstatiram da je prijedlog za sport usvojen sa 6 glasova za. 12. točka dnevnog reda je prijedlog prvih izmjena i dopuna programa javnih potreba u predškolskom odgoju i obrazovanju općine Murter Kornati za 2024. godinu. Dajem prijedlog na glasovanje. Ko je za? Suzdržan? Nema. Protiv? Nema. Konstatiram da za 6 glasova za ovaj prijedlog je usvojen. I 13. točka dnevnog reda odnosi se na prijedlog prvih izmjena i dopuna proračuna za 2024. godinu, a glasi prijedlog prvih izmjena i dopuna programa javnih potreba u socijalnoj skrbi općine Murter Kornati za 2024. godinu. Dajem isti na glasovanje. Ko je za? Suzdržan? Nema. Protiv? Nema. Konstatiram da sa 6 glasova za ovaj prijedlog usvojen. Idemo na sljedeću točku dnevnog reda, ona je po rednim brojem 14. A to je prijedlog zaključka o primanju na znanje izvješća o nared o radu načelnika općine Murter Kornati za razdoblje od 1. srpnja do 31. prosinca. Znači, dajem predlagatelju da ga obrazloži. Sukladno odredbama zakona o lokalnoj i regionalnoj samoupravi, odredbama statuta općina Murter Kornati, općinski načelnik dva puta godišnje daje predstavničkom tijelu izvješća o svom radu u prethodnom razdoblju. O izvješću se posebno naglasuje, već se samo daje na znanje. Izvješće ste u prilogu zaključka svi dobili. Pa eto, ako neko ima nešto pitati dodatno ili nekakav dodatni komentar, slobodno. Šta ćemo pitati? Evo, ja mogu pitati koliko smo imali puta vijeće u tom razdoblju na koje se odnosi ovaj zaključak. Od 1. srpnja do 31. prosinca. Tako. To su bile tri sjednice, ako se ne varam. Bilo ih je više. Više? Bila je, evo, u 9. mjesecu, 11. 12. 3 ili 4 sjednice su bile. Od 1. srpnja pretpostavljam da je jedna bila u 9. mjesecu. Jedna u 11. jedna neposredno prije održavanja svečane sjednice, jedna u 11. I pa
Sam to htio ovaj povezati s tim budući da se piše da je riječ o radu i radno u rad spada i dolazak na te same sjednice gdje je većini predloženih točaka sam načelnik predlagatelj, a na jednoj od svojih tih sjednica znači načelnik nije bio prisutan. Dobro, ima li još kakvih primjedbi, odnosno upita vezano za raspravu u izvješću načelnika? Nema. Ako nema, konstatirano je isti izvještaj primljen na znanje, od istom se ne glasa. I idemo na sljedeću točku dnevnog reda, to je prijedlog odluke o izmjeni odluke o uvjetima, visini, načinu ostvarivanja prava na novčanu pomoć za sufinanciranje smještaja starijih i nemoćnih osoba u ustanovama za starije i nemoćne. Znači, molim predlagatelja da nam obrazloži istu. Predloženim izmjenama odluka se mijenja na način da će pravo na sufinanciranje smještaja u domovima za ustanovama za starije i nemoćne moći ostvarivati oni korisnici bez razlika da li su smješteni u privatne domove ili u domove kojima osnivač nekakva pravna osoba bile sa javnim ovlastima, bila jedinica lokalne samouprave ili slično. Budući da iz odluke koja je sada na snazi proizlazi da to pravo ne mogu ostvariti oni korisnici koji su smješteni ustanovama kojima osnivač pravna osoba, već samo kojima osnivač privatna osoba. Hvala vama na obrazloženju. Ja ću biti samo slobodan pitati, s obzirom da mi je poznato kako je javna, kako je općina raspisala pozivni natječaj vezano za korištenje ove odluke u prethodnoj godini, koliki je broj bio slučajeva koji su htjeli da se subvencionira smještaj, a nisu mogli po prethodnoj odluci, a po ovoj odluci će moći? Zaprimljen je jako mali broj upita od strane zainteresiranih subjekata. Možda, ne znam, dva, tri upita ili tako nešto. Međutim, prije prijedloga odluke koja je bila na dnevnom redu, ne znam da li to bio kraj 11. ili početak 12. mjeseca, bio izvješten javni poziv na koji je odaziv zainteresiranih stranaka isto bio jako mali, ali to ne znači da se neće uvažavati, da nisu evidentirani svi takvi slučajevi kako bi se istima izašlo u susret i kako bi sama svrha predloženih odluka bila ispunjena. Da, mislim, da li smatrate možda da smo trebali, ste trebali to bolje se skupa promovirati, ono iskomunicirati, jer vjerojatno je razlog zašto je mali broj ljudi prijavljen, zato što nisu dovoljno znali. Pa evo, nakon sad što se ovo iskorigira, biće ostavljeno obavijest na našoj web stranici dolje na oglasnoj ploči i kontaktirat će, a putem telefona će se skontaktirati svi koji su uputili nekakav zahtjev da ih se usmjeri i da im se objasni znači na koji način će moći ostvariti svoje pravo. Hvala pročelnice. Evo ja ako samo mogu i pozvati ovim putem javno sve zainteresirane koje imaju svoje najbliže u domovima, a ostvarivaju prava temeljne pravilnike za subvencioniranje smještaja u istima, da se ovim putem iskažu iskaz interesa općini, jer postoju sve preduvjeti, postoje sredstva osigurana u proračunu, da se i realiziraju te same odluke. Ako nema ništa protiv, ja bih odluku da za glasovanje. Stoga, ko je za prijedlog odluke o izmjeni odluke o uvjetima, visini i načinu ostvarivanja prava na novčanu pomoć za financiranje smještaja starijih i nemoćnih osoba u ustanovama za starije i nemoćne? Ima li suzdržanih?
Protiv? Nema. Konstatiram da je prijedlog prihvaćen sa 6 glasova za. 16. točka dnevnog reda je prijedlog izmjena i dopuna pravilnika o stipendiranju učenika i studenata općine Murter Kornati. Dajem riječ predlagatelju da obrazloži istu. Ovim se izmjenama zbog neujednačenog iznosa koji učenici i studenti ostvaruju, izjednačava iznos stipendija na način da studenti ostvaruju pravo na stipendiju u iznosu od 100 eura mjesečno, a učenici srednje škole iznosu od 60 eura. Znači, neovisno o vremenu kad su ostvarili to pravo i neovisno o pravilnicima koji su tada bili na snazi. Hvala vam na izvještaju. Otvaram raspravu, ima li ko kakva pitanja po pitanju ove odluke? Nema, konstatiram i dajem na glasovanje prijedlog izmjena i dopuna pravilnika o stipendiranju učenika i studenata općine Murter Kornati na glasovanje. Ko je za? Protiv? Suzdržan? Konstatiram da je sa 6 glasova za isti prijedlog usvojen. 17. točka dnevnog reda je prijedlog odluka o izmjeni i dopunu odluke o koeficijentima za obračun plaće službenika i namještenika u jedinstvenom upravnom odjelu općine Murter Kornati. Postojeća odluka se mijenja na način da se uvode dva radna mjesta. U kategoriji 2, u kategoriji 3. Znači, u kategoriji radna mjesta druge kategorije uvode se radno mjesto više stručne suradnik za financije i javne prihode, a radna mjesta treće kategorije uvodi se novo radno mjesto više referent za poslove pisarnice i pismohrane. Iz razloga što smo međuvremenu imali upravni nadzor, pa trebalo dva radna mjesta iskorigirati. Radi se znači o čisto nekakve preraspodjele, a novo zapošljavanje. Tako je, tako je. Hvala vam na izvještaju. Ima li ko pitanja po pitanju ove izmjene i dopune odluke? Ako nema, istu daje na glasovanje. Znači, daje na glasovanje prijedlog odluke o izmjeni i dopune odluke o koeficijentama za obračun plaće službenika i namještenika u jedinstvenom upravnom odjelu općine Murter Kornati. Ko je za? Suzdržan? Nema. Protiv? Nema. Konstatiram da je prijedlog usvojen sa 6 glasova za. 18. točka dnevnog reda, prijedlog odluke o izmjeni i dopune odluke o plaći i drugim pravima načelnika općine Murter Kornati. Molim predlagatelja da je obrazloži. Izvolite. Odluka se mijenja na način da se pored nabrojenih prava koje ostvaruju načelnici općine, da se uvodi i pravo na novčanu naknadu za podmirenje troškova prehrane u visini godišnjeg neoporezivog iznosa sukladno posebnim propisima, a iz razloga što to zakon ne predviđa, već stoji uputa ministarstva da su to jedinice lokalne samouprave dužne urediti u općem aktu s kojim se ostvaruje pravo na plaću i druga prava načelnika. Pa eto, tu je riječ isto u jednom usklađenju. Hvala vama, ako sam vas dobro razumio, tu se radi o tehničkoj stvari, o stvari na pravu na materijalnu naknadu vezano za hranarinu u iznosu propisanom zakonom. Tako. To svi imaju temeljem kolektivnog ugovora, oni koji nemaju rješavaju ovakvim putom. Da. Ima li pitanja po odluci? Ne, ima. Izvolite. Moram reći da ću ostati suzdržana na ovu, ne sugeriram nikome ništa, ali čisto na ovu odluku ću ostati suzdržana zato što naš načelnik očito ima sva prava, nema nikakve obaveze, meni to smeta iskreno i to je moj stav. Pošto odložno sam ti nema ni radno vrijeme ni ništa, i ne vidim uopće razloga da takve stvari da. Ima li ostalih vezano za ovu? Dijelim šta znači ove svoje kolekcije vezano za ovu.
počne pojavljivati, ja nemam ništa protiv. Ima... Ne glasovanje. No, okay. Ako nema niko dodati na ovu temu ništa, dajem prijedlog odluke o izmjeni i dopuni odluke o plaći i drugim pravima načelnika općine Murter Konati na glasovanje. Ko je za? Suzdržan? Suzdržani smo rekli. 5. 5 suzdržanih i 1 za. Protiv nije niko. Konstatiram da prijedlog nije dobio odgovarajući broj glasova da tako, bude usvojen. Sljedeća odluka, točka dnevnog reda je prijedlog odluke o grafičkom prikazu ulice Vlake. U samom ovom, ja moram kazati da ova odluka je bila i sastavni dio dnevnog reda prostora za Odbora za prostorno planiranje općine Murter Kornati, s obzirom da je tu i kolega Jure koji je predsjednik i moja malenkost koja je potpredsjednik, evo dajem riječ kolegi Juri Mudranju da u kratkim crtama nam obrazloži isto. Pa, hvala lipa. Mislim da svi znamo ovaj problem ulice Vlake i ovo je samo odluka o grafičkom prikazu ulice Vlake u onom obuhvatu na onoj čestici koja je uknjižena na Republiku Hrvatsku. Znači, a iza ovoga sljedeća točka će nam biti za problematiku što se tiče vlasništva i tako dalje i postupka kako će to sve teći, tako da ovo samo zakonska temelj da bi to mogla biti ulica i tako dalje, da možemo, da općina može dalje djelovati što se tiče ulice Vlake. Eto. Hvala kolegi Mudronji, mislim da je tu stvar jasna, možda je bitno samo naglasiti da je tu odluku, da je odluku vezano za o grafičkom prikazu ulice Vlake, većinom glasova odbora je ista i prihvaćenja i doneseno mišljenje, odnosno mišljenje koje treba prezentirati članovima vijeća općine Murter Kornati da se ista i usvoji. Ima li pitanja vezano za ovu odluku. Ako nema, istu dajem na glasovanje. Znači dajem prijedlog odluke na glasovanje o grafičkom prikazu ulice Vlake. Ko je za? Suzdržanih nema, protiv nema. Konstatiram da je sa 6 glasova za ovaj prijedlog odluke o grafičkom prikazu usvojen. 20. točka dnevnog reda je prijedlog zaključka o postupku ozakonjenja nerazvrstane ceste u ulice Vlake. Molim predlagatelja da nas izvijesti o svom zaključku. Znači, radi se o zaključku koji određuje sam postupak na koji način bi se, ajmo to tako reći, legalizirala cesta. Dakle, prvotno je ova odluka o grafičkom prikazu ulice Vlake koju ste malo prije usvojili. Ona je preduvjet da bi se izradio i proveo elaborat nerazvrstane ceste ulice Vlake kojem će biti obuhvaćena samo ova čestica 13470/1 na koju je upisana Republika Hrvatska. Nakon toga ide se paralelno zapravo s time sa ishodovanjem lokacijske dozvole koja će opet biti temelj za provedbu parcelacijskog elaborata i novog postupka izvlaštenja gdje bi se dakle ta trasa ceste proširila, ali uz uvjet da se isplati naknada svim vlasnicima nekretnina koji će ući u obuhvat proširene ceste. I nakon toga naravno ide ishodovanje građevinske dozvole i izgradnja ceste u onom obuhvatu kako bi valjda svi htjeli da bude. Hvala na kolegici Mirjani Jakovjević na izvještaju vezano za prijedlog zaključka. Ima li još ko šta pitati a vezanje za prijedlog zaključka o postupku ozakonjenja ove ceste? Izvolite kolega Ježina. Pa ne znam, vjerojatno mogu samo zaključiti da u principu mi sada radimo ono što se treba napraviti odmah kad se to radi. Konstatacija
je vezana za vaše mišljenje. Ja ne mogu ga na jedan određeni način ni komentirati jer ne znam što se radilo prije ovog mandata 21-25. Da je bilo dobro i same činjenice proizlazi da je bilo dobro, mi ne bi danas raspravljali o istom. Ali činjenica da je u naravi to put i da se put treba ucrtati, ljudi koji su imaju vlasništvo, a sastavni su dio toga puta, da za to trebaju dobiti odgovarajuću naknadu. Tako da ja smatram da niko nije normalno protiv puta, ali eto. Ima li još kakvih pitanja vezano za raspravu po ovom prijedlogu, zaključku? Ako nema, isti dan na glasovanje. Ko je za prijedlog zaključka o postupku ozakonjenja nerazvrstane ceste ulice Vlake? Suzdržanih nema, protiv nema, konstatiram da je za 6 glasova za prijedlog zaključka usvojen. Dolazimo do 21. točke dnevnog reda, to je prijedlog odluke o izgledu službene odore i izgledu i sadržaju službene iskaznice pomorskih redara općine Murter Kornati. Dajem riječ izvjestitelju da obrazloži istu točku. Pa je to sukladno odredbama Zakona o pomorskom dobru, morskim lukama, predstavničkog tijela jedinica lokalne samouprave, propisuje, odnosno donosi odluku s kojom se određuje izgled službene odore, te izgled i sadržaj službene iskaznice pomorskog redara. Stoga je u odluci isto tako u članku 2 određena koja je to odjeća, boje, oznake i tako dalje. A u članku 9 izgled službene iskaznice. Hvala. Pretpostavljam da su svi ti članci usklađeni sa, ako ste malo prije spomenuli, sa pravilnikom i da neće biti probleme u zakonitosti ovog prijedloga. Ima li ko da bi se javio vezano za raspravu? Ja mogu samo pitati, oprostite, da li je završeno naše ono doškolovavanje pomorskog redara i tako što se uče. Znači, ostvarili su preduvjeti da se obuču mi tamo. Da. Ako nema daljnjih pitanja, dajem prijedlog odluke o izgledu službene odore i izgledu i sadržaju službene iskaznice pomorskih redara općine Murter Kornati na glasovanje. Ko je za? Suzdržanih nema, protiv nema, konstatiram da je sa 6 glasova za usvojen ovaj prijedlog. 22. točka dnevnog reda, a to je prijedlog zaključka o primanju na znanje izvješća o radu trgovačkog društva Murtela d.o.o. za komunalne djelatnosti kao davatelje javne usluge za izvještaj 2023. godinu. Dajem riječ izvjestitelju, odnosno predlagatelju, da obrazloži i kaže na njegu izvješće. A eto, isto sukladno odredbama Zakona o gospodarenju otpadom, davatelj usluge je dužan predstavničkom tijelu uputiti izvješće o svom radu do konca ožujka tekuće godine za prethodnu godinu i dostaviti ga ministarstvu. Obrazac izvješća se objavljuje na mrežnoj stranici ministarstva. Naše komunalno društvo je to i učinilo, ispunilo znači taj spomenuti obrazac. Koliko je on vama pregledan, ja sam, mislim da nije nešto previše, ali to nisu ovim citam ispunili tu zakonsku obavezu. I to je to. Dobro. Znači, zakonska obaveza je ispunjena. Tako, o zaključku se također naglasuje, već se prima na znanje. Već se prima na znanje. Da. Dobro, ako mogu samo konstatirati činjenicu da predstavnik komunalnog društva, odnosno zakonski predstavnik, nije s nama, kako nisam ja sudjelovao kao predsjednik u pripremi ove sjednice, pretpostavljam da se isti ispričao. Je. Iz toga razloga ga nema. Mislim da ova tema
ne samo izvještaj o radu prethodne godine, nego i tema o budućnosti i planovima rada komunalnog društva je svakako tema koja zanima naše građane. Ja vjerujem da u nekih od sljedećih puta će se ono nama pripuštiti da će odgovoriti na neka pitanja koje mi kao vijećnici imamo, a upravo smo i dobili od naših sumještana. Tako da ovom putu ga i pozivam. Ima li ko po ovoj točki, a vezano je za raspravu, za izvješće, kakva pitanja, sugestije ili bilo kakve druge komentare? Konstatiram da nema, a ako nema, onda mogu slobodno konstatirati da je ovo vijeće primilo na znanje izvješće o radu komunalnog društva. Komunalnog društva Mortela d.o.o. iz Mortela. S time smo iscrpili sve točke dnevnog reda i ja ujedno i na kraju koristim ispriku, odnosno mogućnost da se ispričam svima s obzirom da mi je ova prva sjednica, a vidim da je došla skoro do ure popodne, pa onda eto i moja malenkost koja nema baš puno iskustva u vođenju iste da se uvaži ta ispita. Pozdravljam sve naše sumještane, nadam se da će naš rad pratiti mogućnosti, a vama kolega vijećnici svako dobro i uživajte u svojim privatnim ulazima. Lijepi pozdrav svima. Zaključujem sjednicu općinskog vijeća općine Mortela. Hvala i doviđenja. Zahvaljujem se potpredsjedniku što je to tako